Drage gledateljice, dragi gledatelji, dobrodošli u 115. epizodu Superhuman Live podcasta sa gostom koji je bio već kod nas u 80. epizodi. Da, imamo jako puno epizoda, ako ste prvi puta na kanalu, dvije stvari trebate napraviti. Prvo ću vas zamoliti da kliknete ovaj dolje subscribe i podržite rad podcasta, a druga da pogledate m prvu epizodu sa srđanom, sa mojim današnjim gostom, to je epizoda 80, m da pogledate cijeli spektar epizoda. Znači imamo 115 klasičnih epizoda i 12 epizoda specijala, to je evo, preko 125, dvadeset pet konkretno 127 epizoda, dakle hrpetina materijala i ako ste prvi put na kanalu, pogledajte, hrpa korisnih stvari ima gore. Možda nisu sve teme koje vas zanima, ali sigurno ćete naći barem 20-30 koje će vas zanimati. Samo je danas Srđan Bogićević, poznati kao neuroistraživač. Srđane, dobrodošao. I drago mi je vidjeti pa, 10 kila lakšeg, odnosno izrezanijeg, odnosno nabildanijeg nego zadnji puta kad si bio kod mene gost. Dobro po drugi put i veliki pozdrav, drago mi je da ponovo razgovaramo i snimamo. Hvala puno, brate moj. I već smo prvi put rekli da ćemo ponoviti ovo, zbog internet konekcije koja nas Konek, je je najviše ali ovo evo sad nekako pravo vreme, ali rekao sam ti pre nego što si počeo snimaš, rekao hvala ti na ovom je s 10 kila manje na i rekao aj neko da primijeti da je nešto i ja radim. <laughs> ne, radiš, radiš i baš gledam neke tvoje starije intervjue, onak potpuno se drugačije nego sada, znači dobro ti godi roditeljstvo, je tako? E, mogu ti reći da, pazi, dobro, i pravi malo sam bio motivisan, ano, da mi trebao da mi dođe dete, bi ja nešto bio motivisan u životu, ali um, bukvalno kad je sad ono tu, to je još nešto, ajde da kažem, magičnije. Naš, ali vidiš, razlog. ovo mi je super, možda čak i prva tema. Dosta ljudi, pričali smo o tome sada prije nego sam počeo snimat, kako hrpa tih nekih kreatora sadržaja ima, nema djecu. Ili su mladi ili nešto. Znam da je Tim Feris o tome dosta pričao, joj ako dobijem djecu ću moći tako puno to ovo ono i dosta se ljudi toga boji, neću imati vremena, bit ću neispavano ovo ono. Znači na tvom primjeru, a mislim i na mom je tako, to te samo dodatno motiviralo, nije te ni malo usporilo da pače, nije me usporilo zato što pre svega ja planiram unapred, vrlo poprično dosta. Jedina stvar sada je nastao zaokret zbog nekih projekata kojima smo pričali pre vloga, da sam recimo, na primjer, <laughs> u ovom trenutku na mom telefonu ja imam spremnih 246 videa koji mm. mogu da se postavljaju, koji nisu postavljeni bili uopšte na Instagram, koji su isečeni iz podcasta, emisija, edukacija, znači spremno se postavljeno. Ja imam već sada za skoro narednih skoro godinu dana, ajde da kažeš deset mjeseci sadržaja da postanem svaki dan bez da kreiram bilo šta. Znači mm. bez inspiracije, bez bilo čega. mislim tako se potrefilo. Tek sa ovim projektom kada mu izašao, pa to, to će tek biti materijala. Na mm. kad imaš tako napred, to je nešto što meni pomaže već godinama, onda ne moraš da brineš. Jer recimo sad ja dođem kod tebe u Zagreb, odnosno dugu resu, sad imamo popijemo kaficu, tri dana se družimo, šta god radimo, ne moram da brinemo kontaktu jer imaš onaj schedule, sad ima ona opcija na Instagramu ili na TikToku ili gdje god, ti postavi za 7-8 dana i ti si ok. Ja lično mnogo volim društvene mreže, obožavam da postavljam, obožavam da kreiram, to je veoma moja strast, mene recimo ljudi zajebavaju sa moji sada saradnici, poslovni partneri, u fazonu šta ćeš kad budeš imao milion, ne znam, ljudi mesečno i tako dalje, ako šta, šta ću, pa da ću ja da vodim Instagram svoj, pa <laughs> neće mi mm. bivote, neće nikoga da plaćam, da ja se bavim time, to ja volim da radim. I ću reći ne, nije mi osporilo imalo. Odlično. Ajde za ljude koji su možda prvi puta s nama, koji evo recimo, nisu naletili na tebe na Instagramu, kao što ja jesam prije nego sam te pozvao prvi put i zaista me oduševio tvoj sadržaj, zato sam te u podcast. Ljudi koji prvi puta evo vide tebe, e, objasni molite vrlo ukratko. Ljudi ne morate gledat ne, nećete pitati sada tu prošlost. Jer to si sve jako dobro ispričao i Kanadu i svakakve životne probleme u prošloj epizodi ljudi mor, ako vas to zanima pogledajte ali ispričaj ljudima tko si što si čime se baviš i kako zarađuješ za život znači ja sam običan, običan momak koji jednostavno božava biologiju ja mislim da je biologija najmoćnija stvar koja nam je data rođenjem od strane boga i da ta neurobiologija kako ja nazivam čime se ja inače bavim zato se zovem neuroistraživač znači ja se bavim istraživanjem bioloških protokola i praksi koje nam mogu omogućiti da naučimo mozak i telo da rade za nas, pogotovo u onim delovima dana kada nismo svesni. Jer naš, mi smo vođeni navikama, mi smo vođeni obracima razmišljanja i ponašanja podsvesno uglavnom, tokom dana i ako mi ne uradimo mnoge neke stvari koje će nam omogućiti da naučimo taj mozak koja je moćna mašina i to telo koja je također moćna mašina koja zajedno čini jednu celinu koju nazivamo umom da radi za nas, imat ćemo poprilično poteškoća u životu. I sad mene je to bilo fasciniralo pre nekoliko godina kada sam odlučio da, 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 istražujem sve te mehanizme koliko naša biologija moće, nisam mog, nikom nije mogu mi šta je recimo vizualizacija, koji je učinak namjera, zašto zahvalnost djeluje. Ja sam sve to htio da objasnim, ja sam tako ušao i neko izučavanje, što sam počeo u Kanadi dok sam bio. U međuvremenu sam upoznao moju sadašnju suprugu, tadašnju devojku, sa kojom smo se odmah skontili, za koji sam prvi dan znao da će oženiti, da sam je nakon tri mjeseca rekao, Ajde se ti lepo udaj za mene, idemo mi da putemo svetom, napustimo poslove i da vidimo da ćemo živimo u nekim toplim krajevima. U međuvremenu vremenu putovali smo dvije i godine svetom, ja sam dalje studirao neurobiologiju, počeo znači, da, da izučam razne mehanizme, došao do mnogo nekih stvarno fascinantnih saznanja, studije sam učio čitam već ima nekoliko godina, onda kad naučio čitaš studije, znaš osnove nervog sistema, sve je lakše. I onda smo mi eto zaljubili se u pulu, odlučili se preselimo u pulu, došli ovdje. Ja sam počeo se raditi. ta zapravo počeo sam na njen nagovor da radi na našem jeziku. Jer do tada ja sam imao neke svoje traume koje još uvijek nisam iselio, pa da sam rekao da neću nikad se vratiti na Balkan, nikad neću vratiti s Balkancima, nikad neću ženiti Balkanku. Živim u Puli, radim sa našim ljudima, žena mi je Makedonka. Ta. Dakle, dobro, dobro, ali spazi da se sad tvoji susjedi vrede, pa nije Pula na Balkanu. Znaš, mi smo ipak uh, središnja Europa. Pula <laughs> je, ona je ovaj, Istra je posebna država, ja to vam tako da kažem, to je jedna mala juga koju ja obožavam, ljudi su fenomenalni, ja zovem sve, sve živo, ono, sve kvalitetne ljude da se presele ovdje, jer mislim je da jedna, jedna najboljih energija koja postoji, ali generalno... Um, to, je, to je nešto s čime se ja bavim. Ranije sam radio kroz radionice svoje, kroz rad. Uh, jedan jedan sam samo radio redko, redko, redko kada, ali uglavnom kroz radionice svoje mjesečne programe sam učio ljude kako slobode anksioznosti, depresije, trauma, da nauče moza radi za njih, da reprogramiraju svoj um, da promene uverenja. Sada je neki malo veći projekat u pitanju, u nastajanju je ali generalno ja već od ovoga živim već nekoliko godina, mislim, preko, ne znam sad, imam broj negdje tačno, ali oko 6-7 ljudi je već prošlo kroz moju edukaciju, što za nekoga možda je veliki, iz nekoga mali broj, za mene je jako veliki broj ljudi. Mislim, svaka maradonica bude minimum 80, 90, 100, 100, preko 100 ljudi, tako da stvarno ovo je jedna fascinantna stvar, da sam izuzetno zahvalan da, da se moj rad prepoznaje i da ljudi stvarno, ajde da kažem, gladni su za, za ovim znanjem prije nego pređemo baš na tematiku baš želim evo ljudi ja se nadam da ćete iz ove epizode dobiti konkretne savjete želim da vam naravno da vam srđan pomogne sa savjetima već kroz ovu epizodu ako vam se to svidi, ako vidite, ako se uvjerite da djeluje, onda definitivno mu se možete javiti njegove kontakte u opisu videa, sve ćete naći i spomenut ću vam pred kraj podcasta jedan golimi projekt, odnosno dva, na kojima on trenutno radi, pa ćete ga moći i tu popratiti i javiti mu se za pomoć. Prije nego krenemo na to, he, pobjegla mi je malo miso sada, ali ok, i nije previše. Koji je po tebi glavni predovid za uspjeh? Mnogi, evo samo mi dozvoli kontekst, mnogi će reći da je to da se rodiš u bogatoj obitelji, da su ti roditelji neki političari ispremreženi svim mogućim vezama, konekcijama, ovo ono. Neko će reći da je to da si fizički ultrasposoban, snažan, da možeš biti sportaš, ovo ono. A ja sam poprilično uvjeren da je to mozak i poprilično sam uvjeren da se s tim slažeš. Ali evo, neću ti stavljati riječi u usta. Koji je po tebi srđane glavni preduvjet uspjeha što god svako za sebe smatra uspjehom? Fokus. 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 Uh. Osvarivanje naših ciljeva i snova zavisi samo i jedino po meni od naše sposobnosti da zadržimo fokus dovoljno dugo ka tom cilju. To automatski znači da zavisi od mnogo našeg mozga, kao što si spomenuo. A nije samo od naše i od našeg tela. Ako mi postavimo cilj naš, jedna stvar koju ljudi moraju da razumeju, jedna, jedna, od osnovnih stvari koje bi ljudi trebalo da razumeju jest, zato ja smatram neurobiologija je izuzetno moćna i potrebna u današnjem svetu, jeste razumije kako promjena funkcioniše Preformiranje nakon formiranja. Ti, i ja smo već neki godinama kada imamo poprilično formirani mozak, sada mi znamo da formirani mozak ne mora nužno da znači da se formira u našim 20-25-ima, 25. godine kao što se prepostavio, već može bude čak i 35-40. godini. Zato ponekad kada vidimo ljude koji imaju 35-40 godine, još uvijek se ponašaju, ajde da kažemo, ustavno rečeno, nezrelo, šta god to značilo, niko, niko nas ne zna šta znači zrelo, šta znači nezrelo ponašanje, jednostavno to su neke norme, koncepti koje smo kao društvo usvojili u nekom periodu, i onda mi smo ta osoba ne znali. Zapravo to osobi se još uvijek mozak nije kompletno formirao, kako god to zvuči. To zavisi od više faktora. Da recimo, kada je mozak formiran, promjena funkcionira tako što naš mozak razume samo jezik neurohemikalija. Drugim rečima, desi se situacija koja, koja trigiruje oslobađanje nekih senzacija, znači neku reakciju nervnog sistema koja oslobađa senzacije, tako oslobađa neke hemikalije koje će hemikalije naš nervni sistem osloboditi zavisi sa, pazi ovo, vrlo bitna stvar, od subjektivne interpretacije te situacije. Drugim rečima, ako ti ja sad gledam o zmiju, ja mogu da, da, da reagujem, pazi sad ovo, znači da reagujem instinktivno i da konstruišem, ne da se meni desi, već ja konstruišem emociju straha, ti konstruišeš emociju zbuđenja zbog različitih asocijacija i memorije naše prošlosti kazmi. Znači, ista situacija o pitanju, ti ćeš osjetiti uh, kako se zove ja se izvinjam na ovoj, na ovoj buci ovdje. Neće se ništa, uh, samo ti nastavi. Ok, izvinjam se. Samo uh, ti nastavi, nisam izglasio. Ali ovaj, uh, ista situacija u pitanju dvelačite reakcije, tebi je proizvelo uzbuđenje, meni strah. Znači, nije do situacije već je do naše interpretacije, odnosno mm. asocijacije na nešto. Isto tako i u životu. Znači, mi imamo neku zamisao, neki, neki cilj u životu, želimo da ga ostvarimo. Međutim, memorija naše prošlosti kaže da to možda je nemoguće, jer nikada prije toga nismo to uradili, a vrlo vjerojatno niko u našoj okolini to nije uradio. Sada mozak ne razume što naše reč uopšte znače, osim ako ne pričamo jezikom koji on razume, to je jezik neurohemikalija. Zbog toga mi radimo prakse, zahvalnosti, vizualizacija, namera, molitve, šta god, da bi naučili mozak, Šta mi želimo? Da bi pričali jezikom koji on razume. primjer, ako ti sad kažeš, Srki, želim to i to, znači neki cilj, koji god da je pitan, neću sad uzmati bilo koje, znači nebitno je, to našem mozgu ne znači apsolutno ništa. Sve dok taj cilj, ta informacija ne stvori mentalnu sliku u vizualnom korteksu našeg mozga. Zašto? Jer je korteks povezan direktno sa našim emocionalnim procesnim centrima, a oči su deo mozga, oči nisu posebno, one su bukvalno deo mozga koji mogu da vide da li kad su otvorene, kad su zatvorene, razne mentalne slike koje ako su dovoljno jake i snažne i damo im na značaju, mogu da utiču na ostale regije našeg mozga, da aktiviraju moza da radi za nas, kako je to funkcionira? Znači imamo cilj, treba da ga zamislim, i ako zamislim taj cilj, da mu ono značaj da oslobodim neke hemikalije kojima, koje, koje ću da vežem ka tom cilju, na primjer dopamin, uzbuđenje. Znaš, običaj kada, kada pomislimo ciljeve, mi ostajemo uzbuđenje. I ako ja uspijem da rekreiram tu sliku iznova, iznova i iznova, sada mozak već dobija neki emocionalni pečat te slike, kaže čekaj stani Ivica, je zamislio tu sliku već nekoliko puta, hajde sada da dozvolim da nešto u fizičkoj dimenziji dopre do njegove svesti koja će mu pomoći da on preduzme neku akciju ka tome. Drugim rečima, moza će početi da je ideje. Ključno pitanje koje sad ću odmah da odgovorim, kada ljudi mene pitaju kako da znamo da, li, da moza za nas, tako što ćeš dobijati ogromnu hrpu ideja. na zadatak je, i ovo je ono što većina ljudi uh, pati od toga, jeste pati od, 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 od nepreduzimanja akcije. Jer sada mozak zahteva povratnu informaciju. Kada ti zamisliš neki cilj kada se ostvario i zamisliš ga pod određenim okolnostima, drugim rečima da konstruišeš emocije, uzbuđenja ili zahvalnosti, da osjetiš tu to plinu, da vidiš vividno tu sliku, tačno je da u tom trenutku mozak ne zna razliku između mašte i 3D realnosti. Međutim, ljudi ne razumiju da desno neurohemikalija traje određeni period. Ako si ti oslobodio dopamin, nakon nekog perioda on će vas spadne dore dole. Što ovo znači za običnu osobu koja ovo sluša? Kada smo u stanju mašte, aj tako ćemo reći stanje mašte, kada vidimo vividno naš cilj i osjećamo emocije tog cilja, nama se aktiviraju takozvani ofanzivni krugovi mozga, uzbuđenja, radosti, sreće, zahvalnosti. I u tom trenutku kada osjećamo uzbuđenje, ne možete da osjetite strah, depresiju, Zašto je su ovi krugovi toliko dominantni da ovi su privremeno prigušeni? To je fascinantna sposobnost našeg mozga. I ako u tom vremenskom periodu, koji može traje za nekoga par minuta, za nekoga par sati, mi preduzmemo neku formu akcije ka tom cilju. Ta kratkoročna memoria će polako postati jača, i preći u dugoročno da postane deo nas. Što znači, ako ja danas dobijem ideju, probudim se ujutru i ubacim sebe u to stanje da vidim viziju svoje budućnosti. Meni moza da ideju, ja samo treba da preduzim neku akciju. Da li će to bude jedan email, jedan post, jedan poziv, neka konkretna akcija, nije bitno. Čak ni rezultat te akcije nije bitan dokle, god mi preuzimamo već sam čim preduzmanje akcije. Zašto? Jer sada naše telo koje je naš podsvjesni um šalje povratnu informaciju našem mozgu da smo mi ozbiljni mozak će reći ok, sada već ima memoriju. Znači ja sam ti dao ideju, ti si preduzeo akciju, akcija možda nije pila vodu, hajde ti dam neku drugu ideju, hajde dam neku treću ideju, hajde ti dam četvrtu ideju, neka će piti vodu. I ti šta radiš konstantno, učvršćuješ te konekcije u svome mozgu, one jačaju i tako se gradi takozvana rezilijentnost, tako se radi takozvana disciplina, tako se održava motivacija i ti nema šanse da odustaneš. Sad mi ćemo vjerojatno proći tokom ovog podcasta kroz neke baš praktične prakse koje ću ja sa zadovoljstvom podeliti, ali ovo je neki sistem, znači evo još jednom lajički rečeno da sumiramo. Imaš si, moraš da ga zamisliš i vidiš, taj cilj mora znači, da slobodi neurohimikalije, znači da konstruišeš emocije i tvoje telo mora da demonstrira ponašanje koje je sladu sa time. I na ovaj način misao postaje iskustvo nakon nekog vremena. Jel ti ovo ima smisla? Treba duđe... Apsolutno ima smisla, samo želim još razjasniti dvije stvari. Prvo, akcija mora biti trenutna, tako? u trenutku kada je dopamin visok, dopamin izlučen temeljem te Compelling future ono za, uh, vizije koju želiš akcija mora biti trenutna jel tako ne mora istog trenutka ali u nekom periodu što pre bi valjalo preuzeti ako već dobijemo ideju na što može ne mora znači da će morati odmah sada možda tek za par sati ali neka forma akcije je bitno preuzeti ok i rekao si da akcija učvršćuje da taj kratkotrajni uh, ta kratkotrajna senzacija postane dugotrajnija jel tako znači da postane deo nas dakle okay. Recimo, ok znači li to da jača akcija više ajmo ovako Uh -huh. Ja poželim uh, Ne znam, poželim Evo bubnuću, poželim bit uh, Poželim super tijelo Znači za super tijelo moram trenirati, tako? I sama vizija da ja imam super tijelo, da sam snažan, da sam zdrav, da ovo, da ono, uh, bez akcije će se rasplinuti, dopamin će past i ništa. Ako napravim jedan sklek, napravio sam jednu malu akciju, ako ja napravim sto sklekova, Tad odmah, je li to snažnije učvršćuje tu tu dugoročnu viziju. Jer količina akcije je bitna ili samo da je akcija? E, tu ima sve jedna zanimljiva stvar. Tada, kada pričamo o akciji specifično, mora da bude neka akcija koja je ipak dovoljno izazovna za nas. Mm -hmm. Znači, ne neka laka. Ako ti kažeš jedan sklek, a tvoje trenutno fizičko telo zna da je to bullshit, mozak nije glup. E, Moža to sam Znači, mozak sada želi da kaže daj mi neku akciju, ipak malo izazovnija koja nas vadi iz zone sigurnosti. Jer ako ja sada, uzet ćemo, mislim, uzet ćemo sad taj primjer, nije ni bitno. Znači, ja recimo gotovo sigurno mogu da sada u ovom trenutku, evo, verovatno 70-80 slajkova. Znači, sigurno mogu da uradim. Ako neki moj cilj zahtjeva, ako takmičenje zahteva, moram da uradim 100, ja ne mogu doći da nas uradim 70 i sad sam ja dao mozu informat. ja moram sebe da napregnem malo iznad toga. Znači, nešto što me vadi iz zone sigurnosti, jer mozak, Um, pre svega mozak nije glup druga stvar mozak ono što mu je poznato što znači ako ti uzimaš neke komforne akcije za koje znaš da su sigurne tu za tebe ti ne radiš time ništa jer mozak se ne napreže niti dobije nove informacije niti nove inpute time ne stvara nove konekcije što znači da akcija mora bude neka koja je stvarno malo iznad nas koja će nas tjerati na rast i razvoj naš zadatak je sada ne treba skočimo sa jedan na, na sto slekova već sa jedan na tri Hmm. Sa, sa tri na šest sa šest na sedam sa, se, na, sa sedam da spadne možda čak nazad na šest pa se vratimo na osam znači moramo sebe postepeno da da, da uh, rastežemo jer ako mi danas preuzmemo neke jače akcije mi ćemo da sagorimo taj dopamin u prevelikoj želji jer sad dopamin je specifičan to je tema za sebe ako mi oslobodimo previše dopamina onda to ima za posljedicu jednako neko, nema nivo dopamjenja će da spadne, ali znaš koliko će spadne? Onoliko koliko smo ga podigli. Da, da, debelo ispod početne razine. Tako je, to ti je fazon sada, ako imaš ti tri dana, ne znam, jedan dan svadba, drugi dan, drugi dan svadbe, treći dan se, eto, publika, četvrti dan, ti sad radi tri dana, nemoj se poravi, zašto? Mm. Niko se nije desilo, niko, hvala Bogu, nije umro, nisu gubio pare, svi su ok, ali ti su u neraspoloženju, zašto? Jer ne razumiješ kako neurokemijski sistem mm. funkcioniše. Znači, ti si previše stimulacije imao i malo to si samo reinforcirao, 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 mjesto onda se vrati prirodno, ti ga opet aktivnošću. on vrati ti opet. Znači, samo moram naći neki balans. Sad, to je stvarno posebna tema. Mislim, ja mogu dati posle neke, neke, praktične stvari koje mogu mogući se taj neurohemijski balans. Ali sam čim poduzimanja neke akcije koja je ipak malo rastegljivija. Šta to znači? To znači, ako ja danas želim, na ja primjer, ja imam taj cilj. Ja imam stvarno cilj da izgledam, jebote, super tata. Ti ima super human life podcast, ja želim da budem super human tata. Znači, bukvalno <laughs> tako želim da budem. I to je meni cilj. Meni se jutro specifično nije treniralo. I ja jutros nisam ni trenirao ja sam svjesno izabrao da legnem malo duže jer mi je stvarno san bio preko potreba. Ne ja sam mm. bio u Beogradu sedam dana, juče odšao Ljubljana odvezo taštu na, na aerodrom, svašta nešto, ali zato znam da ću sutra otići sigurno, da ću vežbati. Zašto? Imam taj cilj. Taj cilj je za mene dovoljno izazovan ja znam šta zahtjeva on i znam što najvažnije razumijem proces šta je potrebno. Ja bukvalno samo treba da čak ako mi sutra, a verovatno će mi sutra i mozak reći isto naš, nemoj vamo tamo, sve što treba da uradim. Evo, evo vam ono protokol koji ja znam, zove se uradi pa razmislim. Evo to je prvi protokol koji ćemo započeti od ovo, epizodu. Znači sad smo rekli neke stvari. Aj samo ovako, dozvolite mi minut. Kada mi postavimo neki cilj, i obično se dešava da svi mi dobimo to neko početno uzbuđenje. Mozak nas nagradi, to je nešto novo nepoznato. Svaki put kad je nešto novo i nepoznato, nas mozak nagrađuje. Dopamin voli ono što je nepoznato. I mi odmah dobijemo ideju. Pazi, svako od nas dobije odmah ideju. Znamo što treba da radimo. Treba da odem u teretanu, treba zdravije da se hranim, treba da odem na za posao, treba da izađem možda u grad da bi pronašao tu srodnu dušu, treba pošao možda nekom poruku, šta god da je fitness. Svi mi znamo što treba da uradimo. Sada mozak čeka da vidi da li ćemo mi to da uradimo. Ako mi to uradimo, on pamti i kazat će ok, uradio si, a ja ti pomognem ponad da dam novu ideju, pa novu ideju i novu ideju. Sada, uzet ćemo prvi scenario da mi preuzimamo akcije. Mozak sve to memoriše i kada dođe trenutak, kao što možda meni došao sada, vrlo bitna stvar, ja sam jutro svesno izabrao da ne odem bez osjećanja krivice. Svrlo super izgledam, dobro se osjećam, znači danas je stvarno svestan izbor. To je već zrelost, to je već o nekim drugim stvarima. Ali, ako kada dođu teška vremena, meni biologija neće dozvoliti da odustanem jer već zna koliko sam truda energije uložio i znam što radim na prvom mjestu. Znači, tome se radi. Drugi scenarij je, Ajde da recimo da ne preuzmemo akciju. Šta se dešava tu? Mozak i to pamti. I on će dati još jednu ideju, možda još jednu i on će reći na kraju pa ko te jebe. Nema smisla. I to bi ja sa tebe ivice pomogao, ako ti ne preduzimaš akciju, nešiš ništa da uradiš i moza hmm. pamti. To je vrlo zajebano kod strahova, kod anksioznosti, kod ljudi koji imaju depresiju. Ljudi imaju anksioznost izrađu na napolje. To je vrlo stvarna stvar. Mm. I oni svaki put kada požele, a ne urade, mozak me i svaki put će biti teže i teže. Znači ono kada stojiš, hoćeš skoči sa 3 metra visine u more, dok se ti smisli 45 minuta, tebi mi bi bude sve teže i teže. Nikako mm. lakše je lakše, sve je teže i teže. Uradi pa razmisli je vrhunski protokol dizajneran na od strane naše biologije koji glasi, i ovo sam specifičan, pričam samo kada je u službi ciljeva. Svaki put, radikalan protokol, kada najđe ideja, molim vas, preduzmite akciju na svaku ideju. Ne na svaku prvu, šestu, osmu, devetu. Na svaku ideju. Jer i rezultat te akcije nije bitan, već sam čin preduzimanje akcije. Naravno, kada donosite velike životne odluke, kada ste usred rasprave, kada se svađate, tada razmislite prema što nešto kažete. To samo čisto da to razjasnimo, ali to nije ono na što ja mislim. Ovdje se radi specifično o ciljama. Ako Ivica ima cilj da bude superhuman da, i, i, i on zna korake koji su, preduzmi akciju. Jer ako ne preduzmeš akciju, mozak će ti ubiti ideju. Zašto? Jer mozak izbacuje predikcije koje vadi iz memorije prošlosti koje kažu 30 godina nisi to i to uradio, zašto bi sada to uradio? On ne želi jer svaka potencijalna promjena za mozak predstavlja opasnost. Jevo ti neurobiologija straha u minuti. Neurobiologija straha. Nebitno na kom nivou svesti se nalaziš. Nebitno šta si sve ostvario u životu. Svaki put kada naiđeš na nešto što je novo i nepoznato, prirodan odgovor ili prirodna reakcija našeg mozga je strah i sumnja. Zašto? Jer mu je to nepoznato. I naš zadatak je da to razumemo da shvatimo da posmatramo neutralno, da ne damo značenje, već samo da kažemo OK, a idemo kako to nepoznato, možemo približno da nam postane poznato. To je radimo kroz razne prakse, protokole. Jedna od njih je ova praksa, ovo je možda čak i najefektivnija praksa mm. ako postoje dve, tri prakse koje odgovorno tvrdine da su jedine potrebne u životu, ovo je jedna od njih već sad vidi da će ova epizoda biti daleko dublja i konkretnija od zadnje. U zadnju smo puno pričali ono, o tvom nekom životnom putu, ali o, jako mi se sviđa kako smo započeli. Daj da te, opet se vraćam na nešto što si rekao, dakle, ajmo opet na sklekove. Dakle, neko ko u životu nije napravio sklek, karikiram, on već jedne sklekom će dati mozgu jasno signal, ok, dao si mi ideju, i ja sam te poslušao, napravio sam akciju. Znači, a neko ko je on u top formi, treba će ih napraviti sto da moza kaže, ok, potrudio si se. Je li to znači da je ljudima koji su na dnu, financijski, emotivno, materijalno, na sve moguće načine, da je njima zapravo bi trebalo u teoriji biti puno lakše pokrenut pozitivne promjene u svom životu? Tako je, i to mogu da posvjedočim iz svog iskustva. Jako deluje, pazi, osoba koja je na dnu, uh, emocijna regulacija te osobe je na jako niskom nivou. Tako da oni na svaku malu promjenu koja se može stvarno potencijalno da ih pokrene gore, gledaju, ah, neće se ništa promeniti. Mm -hmm. Znači, kod te osobe je tačno, ako gledamo iskustveno i čak i neurobiološki, da svaka mala promjena je korak bliže, ne možeš više potonuti dole, ja to znam, sam ja to sam iskusio. Ali ta osoba za početak, znaš šta je problem kod tih ljudi? Ta osoba neće vidjeti da koliko mu te male promjene mogu pomoći dok ta osoba ne definiše šta zapravo makar želi u životu. Znači, ta osoba mora pronaći makar jedan jedini razlog zašto se budi. To mora bude vizija jer ta osoba nema viziju svog života. Sigurno da ima, ne bi bila tu da jeste jer bi se pokrenula, znači ne bi bila paralizovana. Znači, ta osoba mora jedan jedini razlog za život. Meni nekada, kada sam ja bio na naj, bukvalno kada sam potonuo, kada sam došao na taj most i svašta nešto, ja sam samo rekao, Bože, da imam samo nešto u što mogu da povjerujem, znam da mogu živo preokrenuti. I kada je meni došla ideja da ja možda jednog dana mogu da budem bolji čovjek nego što sam bio, da ipak u meni postoje neki talenti i veštine, pomisao da ipak mogu preokrenuti život. Znači, mene je bila samo pomisao da ipak mogu preokrenuti život i ono što me je pokrenulo. Ja sam samo rekao, šta bi taj bolji život za mene značio? Ja nisam dobio viziju istog trenutka, ja sam samo shvatio, ok, pa bi da ipak imam bolje odnose, da više nisam govno čovjeka, već da sam jedna osoba koja voli ljude, ko, sa, sa kime ljudi vole da provode vrijeme, koji može naći ponovo neki partnerski odnos, sam tada raskinu sam na koju sam jako puno voleo u tom trenutku, kuta će nam je ostavila, kao mnogi prijatelji koji su napustili. Znači to sam mora samo pronaći jedan jedini razlog. Čim pronađe taj razlog, prvi korak, koliko god da deluje mizerno za to osobu će pomoći nesvesno. I ta osoba samo treba da nastavlja da polako puzi, a neću kažem da trče, ali da puzi polako ka toj promjeni. I eventualno, pre ili kasnije će se naići neki rezultati, manifestovati se u fizičkoj dimenziji, gdje će osoba moći da kaže, ok, ajde nastavim dalje i dalje i dalje. Teoretski razumijem potpuno, ali vraćam se na praksu. Mm -hmm. poznaješ sigurno mlađi si nešto od mene ali si u tim godinama kad ti poznaješ puno ljudi koji imaju obitelji imaju djecu dakle imaju razlog za živjet imaju bračnog partnera kog vole dodatni razlog za živjet imaju posao i sad ali nisu zadovoljni ne zarađuju dovoljno fizički nisu dovoljno dobri jer ne treniraju ne zarađuju dovoljno zato jer odrade preko one stvari 8 sati na poslu bez nekakvog iskakanja da daju više kad dođu doma upale Netflix umjesto da se recimo dodatno educiraju Znači, ti ljudi imaju razlog da porade na sebi, ali svejedno to ne rade. Koji je kod njih trigger? I nisu zadovoljni, nisu zadovoljni. A ima razloge, ima razloga da kaže, gle, imam djecu, htio bi dočekat unuke, moram biti zdrav, moram se pokrenut. E, imam posao, ali ono, svaki mjesec se frka 15. prije plaće, računi, nemam za račune, ovo ono. Dakle, imaju razloge zašto bi trebali poraditi na toj akciji, i zamislite neku bolju budućnost, a sve jedno to ne radi. Zašto i kako njima, odnosno ako evo, ako ljudi slušaju, kako da sami sebe trigeriraju, da ipak počnu raditi te korake, te mini akcije koje će ih dovesti do većih akcija? Pazi ovako, um, to ti i ja možda mislimo da oni imaju razloge, jer nama to sa strane deluje. U njihovom životu mi ne znam šta se zapravo dešava u njihove glavi. Hmm. Vrlo često mi možemo vidimo osobu s polja, da kažemo da ta osoba ima razlog da se promjeni, imala bi imati motivaciju, trebalo ima sve predispozicije ali tačno je da mi zapravo nemamo pojma šta se kod te osobe dešava. Znači, to je vrlo onako jedna osjetljiva stvar da mi ponekad vidimo ljude, ja imam prijatelja za koga sam verovao da je najveći talent u svim mogućim stvarima, da je takvo to, toliko dar od Boga dobio da je to nevjerovatno, da, da, ta osoba je eto, sa nekim stranem uništila svoj život, a imala je sve predispozicije. Međutim, postoji tu mnogo nekih faktora koje mi ne znamo. Ali da kažemo neurobiološki što se dešava kod te osobe. Ta osoba je verovatno za koju mi lako spolja vidimo da se, nije, da, da, se ne pokreće, a trebalo bi. Ima, naš čega stvari zapravo zavisi preduzimanje naše akcije ili ne preduzimanje? Zavisi uglavnom o prvo stanja našeg bića u kome se trenutno nalazimo i od memorije naše prošlosti. Jer na osnovu našeg internog stanja Ajde malo ovo objasnim, volio bi da bi shvatio kontekst pa ćemo, znači, baš je povezano s ovim, da ljudi razumeju. U svakom trenutku naš mozak tačno zna da li smo dovoljno ispavani, koliko smo nutritivno nahranjeni i kakav je rad našeg, naših internog sistema, hormonalnog, imunološkog i tako dalje. Znači, postoji taj takozvani interoceptivni korteks koji svakom trenutku zna rad našeg internog sistema, imamo telesno budžetne regije koje zna da li smo dovoljno nutritivno nahranjeni, ispavani i tako dalje. Ako mi Nismo dovoljno nutritivno nahranjeni, nismo dovoljno ispavani. Samim time, automatski stanje našeg bića je da daleko kažem manje nivo ili lošije nego što je bilo da jesmo. Ovo. I to automatski već u startu utječe na to da li ćemo neku formu akcije preuzeti. Mm -hmm. Druga stvar je memorija naše prošlosti. Jer na osnovu kombinacije našeg internog stanja bića, znači interno sceptivnog budžetnih regija i na osnovu memorije naše prošlosti, naš mozak odlučuje kad sve to uzme u obzir, da li treba da izbaci predikcije u vidu misli ili nagona koje će reći preduzmi akciju ili ne preduzmi akciju. To zove takozvani kontrolna mreža mozga. Što znači da 90% naših, a sad ne znam da li 90%, to je sada i priča i to nećemo mnogo nije ni bitno, ali veliki postotak naših ili ne preduzmjene akcije je već određeno u od strane naše, naše podsvesti ili našeg mozga. Znači, prema što smo mi svesni, ajde da kažem, našeg izbora, mozak već donio odluku. I sad ta osoba kaže, znaš, nisam se pokrenuo 20 godina, imam djecu, imam, ali to nije dovoljno dobar razlog. Znači, ta osoba nije ostala dovoljno jak pečat na mozak. Znači, opet se vraćamo na prvu stvar, mora da ima dovoljno jak razlog. Ta promjena mora da bude emocionalno značajna za njega, i da bude iznad zone komfora. Sad se to pokazuje po studijama da se ljudi neće pokrenuti ka promjeni osim ako ta promjena ne zahteva dozu rasta, odnosno se ne nalazi između granice mogućeg, znači ono mogu, a možda i ne mogu, i nemoguće, ne mogu ali možda i mogu. Znači, mm. ako je baš suviše nemoguće, nećemo se pokrenuti, ako je suviše moguće, nećemo se pokrenuti mora bude između. Mm. I zato spot. recimo, znači moramo da budemo tu negdje. I zato ja i kažem, osoba zavisi od mnogo nekih faktora. Sada mi znamo da emocije nastaju u našem mozgu i kako se konstruišu, da im su veliki faktori ka tome. To znači da ako ja sam, evo sada, ti si također roditelj, ne ispavan sam. Ja sam stvarno neispa ovih dana, em puno radim, radim na velikim projektima, baš sam neispavan nutritivno sam ok nahranjen, meditiram pa malo to mogu da nadomestim, ali opet ja primjećujem kod sebe nekog nagona da ne uradim neke stvari, a znam da treba da uradim. Sa na sreću, bar sam to osvestio na vreme, pa znam šta je potrebno se uradi, neke stvari mogu da delegiram, neke ne mogu, ali osoba koja nije na tom nivou svesti, koja nije još uvijek došla do toga da može to da osvesti, ona mora da nađe taj razlog. Na kraju se sve svodi na razlog. Zašto? Jer ponekad, koliko god to nama zvučalo banalno, pa nisu mi ni djeca baš razlog. Kako god to zvučalo, to će zvučati na ljudi, meni djeca razlog. Pa nisu. Jer da jesu ti bi presto da pušiš. Ti bi presto da izlaziš, da provodiš vreme sa svima drugima. Ti bi došao na utakmicu svoga deteta. Ti bi se posvetio sebi, prvo sebi, izvini molim te, da je tebi zaista stalo do deta, da ti bi se posvetio prvo sebi. Absolutno. hranio zdravo, radio na sebi, čitao, jer na primjer ja sam poga ja sam tvoj video pokazao moji supruzi. Ljudi moraju, ja sad ću kažem, dolazim kod Ivica kući da se upoznam, Ivica me doće onako najlepše, njegova srednja čerkica, na malo predivno stvorenje, prvo mi je onako udjela pet, kad sam vidio da je udjela pet, prvo mi nije bilo jasno što se dešava. Onako bio sam u čudni, ništa iskulirao sam tu bio. I onda mene kopkalo to što se dešava. Sam ja rekao, ajmo dobramo ti ja ruku, ljudi moji, dete od osam godina, je iz, iz, iziskivalo minimum, sigurno 15%, po, dvaj, je čak i 20% moje snage da je držim ovdje. Osam godina devojčica, je, znači to je, znači, znači šta je 20% moje snage, to je, to je, mislim ja znam, subjektivno je to, ali, za, ali zašto je ona takva? Jer je njenom roditelju ili roditeljima stalo do toga tako što oni rade na sebi. Sam nije da je ovdje hvala Ivicu, bolim da radi, nema potrebe, ali ja sam vidio neke stvari, i znam što Ivica radi, znači tebi da je stalo tičeš ti ćeš prvi sam krenuti od sebe o tome se radi znači ne treba da osuđujemo ljude zašto bi ih ja osuđivao nikako, nikako nikako ali ta osoba mora da pronađe ivica razlog u sebi zašto želiš tu promjenu na znači, suviše komfora mozak voli komfor i svaka promjena opet predstavlja njemu opasnost i, ona, i on jer, jer, jer memorije njegove prošlosti kaže prošli put kada si to napustiš posao bio si bez para jedva si satio saj, kraj sa krajem prošli put kada si napustio tu vezu, trebalo te tri godine nađeš novu vezu mm. i sad se plaši za ako već sveći opet ne trebati, a već imaš 36 godina, vreme za decu, nemaš djecu i tako dalje. Ako želiš da odeš u taj projekat, šta ti ja znam, možda ćeš financijski patiti. Ako mm. radiš to i to, možda ćeš fizički patiti, emocionalno mentalno, kako god. Jer memorija prošlosti kaže da je moje iskustvo govori da prethodni put kada sam radio nekoliko puta to i to, ja sam patio ili patila na neki način. Neću više da patiš i zato ljudi nemaju, nemaju ovaj, treba da prevaziću taj most imeđu straha da odu napred, da preduzmu korak, a to onda rečemo. Ali vidiš, ovo je, ovo ovaj je scenatno, uh, k'o da smo se dogovorili, a nismo. Znači, mene isto kad ljudi pitaju čime se bavim, ja se bavim podizanjem performansi ljudi, tijelesnih i kognitivnih. Peak performance, peak performance higher by the way ljudi možete se pogledati. I kad ljudima, isto kad mi ljudi pitaju koji je prvi korak koji moram napraviti da, da se da bude bolje u životu, ja kažem, dovedi sebe u vrhovske tjelesne i kognitivne performanse. Jer to je baza svega. Džabeti, fakulteti, magisteri, doktorati, MBA-evi, sva moguća školovanja, ako si ti ne ispavan, nutritivno loš, fizički loš. I to je ljudima dosta teško pojme da su stvari toliko jednostavne. A ti si upravo sad rekao da je to pola pazle i druga polovica pazle je te limitirajuće uvjerenja koje učimo iz prošlosti. Znači, u biti, ono, ljudi, da, je, stvarno je jednostavno, nije komplicirano. Ljudi uvijek misle da ako je rješenje komplicirano, da je tim bolje. Znači, ono, odaću ti deset ma Kojih tajni? Pa nema tajni, čovječe. Tajni nema, sve je poznato. Da, nego, Srki. Samo sekundu, izvini. A, a, evo, ja sad da snimam ovdje iz teretane prijatelja Aplab u, u Puli. Uh, na primjer, ako ja sad vidim njega, znači taj momak kad skine majicu, ti vidiš kako on fizički izgleda. Sad ja imam, on moji moj prijatelj, znam kako je, koliko radi na sebi. Ali šta taj fizički izgled govori sada u ovo vremenama? Govori da on ima disciplinu ima jaku motivaciju, jaku volju. Ja kada vidim osobu koja fizički radi na sebi, sada nismo svi na isto nivou, ne zanima svakog bude bodybuilder, ja mene zanima da imam, znaš, da mi se grudi iscrtaju, mm. da imam dobra široka ramena, ne znam, velike bicepse, ja to volim, to, je, to sam ja. Možda ti mm. nisi takav, ali kada vidiš osobu koja je fizički dobroj formi, sad opet ne znači samo fizičkog izgleda, znači generalno osoba koja može da se sagne čovječe, da podigne, da istrči, da si sa svojom decom, da se penje po što ti ja znam. Da je funkcionalno to, onda... ljudsko biće. U kratko. Bravo. Ali to govori mnogo što što toj osobi. I zato prvo jeste promjena po meni fiziološke prirode. Naš ljudi misle treba promjene mozak da bi se živo promijenio. Nije tačno. Nije tačno. Promeni se telo. Telo menja mozak. Tačno da mozak može da se promijeni. Ja kažem ljudima promijenite mozak svojim telom. Lakše je, hmm. Efektivnije je. brže je. Jer ako ja preduzmem akciju, odem u teretanu da vežbam, odem na trčim, odem da plivam, uzmem knjigu da čitam, to opet mojim telom to mora da se preduzme da, se, da kupim tu knjigu, ja menjam telom svoj mozak, preduzimanjem akcije. Tako se mozak menja. Mozak se menja samo iskustvom. Mm. Ti možeš da maštaš o tom cilju, o toj promjeni, o čemu god, dokle god ti ne pokažeš svojim telom da si ozbiljan u toj namjeri, da ideš ka tome, da mu daš port informaciju, nema toga ništa. Znam da je sad ovo izlizana fraza samo akcija, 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 ali peta, osnovna, i peta osnovna funkcija nervnog sistema najvažnija jeste akcija. Mozak uči samo kroz iskustvo. Spomenuli smo tu viziju da moraš imati duboki razlog zašto bi se pokrenuo. Kako pomažeš ljudima koji imaju ovo što smo ja ti rekli, imaju razloga, imaju divnu djecu, imaju divnu suprugu, supruga, roditelji o kojima treba brinuti, a svejedno trate život ne znam, posle posla u kafićima, ne kažem da je to loše, I, opet, dobro si rekao, drago mi da si rekao, nikog ne osuđujemo, nemamo zašto osuđivati, svako bira svoj stil života, ali oni ljudi koji žele više, a svejedno se ne mogu pomoći, umjesto treninga ode u kafić, umjesto knjige ode na Netflix i, i nezadovoljene i ne može se pokrenuti. Kako tim ljudima pomoć da nađu tu svoju viziju? Kako im ti konkretno pomažeš? Jel postoje protokoli ili je to individualni pristup svakom klijentu? Uh, opet ću reći ja uglavnom ne radim toliko jedan na jedan ja više volim grupne radove to je nekako meni efektivniji ali kada sam radio na jedan uh, uvijek je individualan pristup međutim sve se svodi na isto hmm. <laughs> opet ćemo reći ja vidimo prvo koji su prioriteti znači želim promjenu, imam vizu svoje budućnosti tačno je znači ima ljudi koji imaju vizu svoje budućnosti i opet ne rade ono što treba da rade ali imaju hmm. viziju ajde kažemo to je malo olakšica oni barem znaju nešto što žele i sada dolazimo do neke vrlo vrlo bitne stvari po meni, pored fokusa, verovatno najbitnije, dolazimo do okruženja. Postavlja se ključno pitanje, da li, promjena, da li okruženje u kome ja se nalazim podržava promjenu koju želim da ostvarim. Vrlo, vrlo bitna stvar. Znači, da li, opet ću reći, da li promjena kojoj težim, a, a, da li zapravo, izvinjam se, okruženje podržava promjenu koju težim. Što znači, mi samo vidjeti koji su naši prioriteti. Ako želim dobar fizički izgled, a ljudi oko mene su ne baš fizički aktivni, i vole da ble po kafićima, kafanama, kako god, da li je možda vreme da promijenim svoje okruženje? Možda su oni stvarno dobri ljudi, ne moram promeniti okruženje, ajde možda malo više budem u okruženju drugih ljudi koji će mi natrati da kreiram tu promjenu. Ajmo dalje. Da li, da li, a, kako mi je okruženje u kući? Da li mora taj TV uvijek da bude tu? Ajde, brate, napravi sebi malo teže da ti bude. Izbaci te baterije iz daljinskog. Umjesto da ideš ka Netflixu, uhvati sebi u trenutku i idi ka knjizi. Možda će reći odmah, sto post će reći, ali zašto bi uzao knjigu? Kad je bolje da gledaš Netflix, ja se navikao na to, a ti ću mu mm. reći, pa zato što ja želim da napredam, možda će reći, pa ne, ali nisi to radio za zadnjih deset godina, za njih šest mjeseci ili kako god, ali ti ću niče, da, ali sam je potrebno. Možda će opet reći nešto, šta se dešava, tu ide sa tenis, teniski meč, mm. E sada tu mora malo telo da se uključi. E to ono što ja opet kažem, uradi nego spremni Uzmi ih njih godma i skloni se iz tog okruženja. Zašto? Jer taj kauč, taj TV, ta fotelja, stolica i asocijacija tvome mozgu i tvome telu na neku automatsku reakciju. Ako se ti iskloniš iz tog okruženja i umjesto da odeš kući, sediš, gledaš Netflix, odeš u biblioteku, evo je ovdje. Ovdje imaju knjige da se mm. ljudi čitaju, da ljudi čitaju i mogu da se edukuju nakon teretane. Sedni ovdje čitaj. Sad znači ja uzmem ovdje za primjer, ne promoviš da mi ne, ne sletiš pogrešno. Ne, slobodno, ne. Jer ovaj, kažem, to je sjajno okruženje. Znači, dođeš ovdje i staniraš, znači odradio si trening za telo, evo ti radi trening za mozak. Mm. Znači, to su neke stvari koje ljudi trebaju, znači okruženje je bitno. Sad, da li okruženje podržava moju promjenu? Pričam, ne pričam samo o ljudima, pričamo o našem fizičkom okruženju. Kod mene kući, sada imam sto, je uh, visine tipa kada ustanem do visine mog boka, ja sada stojim dok s tobom pričam, ja sam naučio da želim da stojim, ja sam primijetio za zadnjih godinu dana mnogo sedeo, hmm. ja sam kupio najstalak, stalak, ja sam toba na Instagram da imam stalak da mi je monitor u visini očiju, čak i malo iznad, i dole sam kupio još jedan stočić, ovaj, onaj kao za, za, kaučene, za za, laptopove, i da mi bude visini ruke koje mi odgovaraju. Znači, zašto im je potrebno da više stojim, mm. jer ja sam previše sedeo? Mm. Znači, to su neke te male stvari promjene koje radimo. Ko mene kući nema, nema TV, ne onaj Google Chrome. Google Chrome ti je za smart TV, da imaš ponekad uključiš nešto, znači mora uključiš sve te stvari da bi ti nešto gledao. Da li ja gledam, ne Gledam. Ponekad. Ne, često jednom u mjesec dana nije bitno, ponekad mi dođe nešto da bacim pogled. To su glavno neke kineske martial arts serije, ja volim sve te varijante vezano za martial arts, za razvijenje duha, to me inspirišće da čoveče mm. uđem još više u sebe, baš me nakon mi je motivacija jebote. Znači, hoću kažem, vidimo ljude, moram da budem iskren i reći ću da ovo nemojte da radite, osim ako nije karakter vaše ličnosti. U mom karakteru jeste. Ja sam bio vrlo jasan kada sam ljudima govorio svoje snove i svoje ciljeve. Meni su se ivice ljudi smejali u oči. To ti vjerujem. Da, to ti vjerujem. To ja je gledam. Rekao, čekaj, stani, brate. Jer ti mene podržavaš ili me sabotiraš? A on mi, ho, ho, ti da budeš to i to. Ja, brate, kažem, odjebi s mog puta. On mi gleda, rekao, brate, odjebi. Rekao, sad odjebi da ne bi fizički, rekao, najbo također. Sad, to je bilo pred deset godina, naravno, nisam takva osoba, da netko neko ne smeti pogrešno, ali ta, taj koncept je meni uh, pomogao da regulišem okruženje. Nije najbolji, nije ni prijatan, ali ja ljudima govorim, ne, nisam rekao već neko vreme, ali do pre par godina sam govorio, odjebi sa mog puta. Neko me smara na Instagramu, odjebi sa mog puta. Na YouTubeu, odjebi sa mog puta. Uživo, ista priča. Ne dozvoljavam da bilo ko mi dođe saboter, pažljivo biram okruženje, ljudi mm. koji podržavaju moj, moj um, put ka promjeni, moja supruga, moji prijatelji, evo koji mi je čak i dao prostor da danas odredimo ovaj podcast, jer je to isto, ovo je neki korak ka mojim nekim snovima, tako, mm. a mnoge neke stvari, pažljivo biram okruženje. Okruženje pored fokusa je čak i najvažnija stvar koja će odlučiti da li ćemo ili nećemo stvariti snove. Jer ti ako si dobra osoba, ja ti sam im loše okruženje, znaš šta će bude? Posjećaš loša osoba. Garbage in, garbage out, jel tako? A, tako je. Uzmi lošu osobu, stavi dobro okruženje, pazi promjenu. Geni se menjaju. Naša mm. genetska struktura se menja sa ljudima s kojima smo okruženi. Naše ćelije reaguju na to sa ljudima s kojima smo okruženi. Ja nikad ne dvije 2015. godina. Ja u Otavi, brate moje, nikad ne zaboraviti to To, niste, to sam tada doživio nikad. Ne znam slika više doživio. Do, pokojni Wayne Dyer drži predavanje u Otavi u crkvi nekoj ja onako naš srben da prava kupio najjeftiniju kartu i, i odem tamo iza, skroz obiđen crkvu da uđem kao VIP da mogu sa njim da se slikam i da se pozdravim. <laughs> Mislim, naš, ono... Na lažljus, balkanska, da. balkanska, balkanska priča, razumiješ, mm. no, karta jebika kostala 15 eura, VIP stoji nešto, ko će plaćati, ne evra, dolara. Jebik, ja se prošunio, razumiješ, i sad dolazim tamo, jete on stvarno dolazi sa velikim osmehom. Ja mu pružam ruku, majke mi rođe, nikad neću zaboraviti, ja mu pružam ruku, i kažem hello Dr. Wayne Dyer, my name is Serge, da sam rekao Serge, nego sam zovu svi Serge, i on meni kako je stisnuo ruku, znaš ti kakva je struja kroz mene je proletela? Energija. To je nevr... Ja to tako nikad život nisam doživio. I on se samo nasmio, ja sam ga pogledao ovako, hm. ništa mi je bilo jasno. Če to je samo, kažem, da mi utičemo na ljude oko nas i oni hm. na nas, a da toga nismo ni svjesni na kom to nivo ide. Znači okruženje ljudi, paživo birajte. Mislim, kako je tvoje iskustvo oko toga? Mislim, isto, isto, pa isto, isto, ali uvijek razmišljamo o ljudima, meni je lako. Ja, evo, sam si rekao da ja sam prije onak nastojao imati razumijevanja za sve, ali sve se skloni i sve češće radim ovo što si ti radio. Neko ti nešto pregovara, možda neću mu reći doslovno ovo što si ti rekao, ali ću ono, isto, ne znam, prije, nekog vremena sam na LinkedInu prvi put u životu blokirao osobu. Neki tipe konstantno, neke pametovanja i uvijek kontra. Znaš, ja ne znam, napisat ću zemlje je ravna, on će napisao do I Drugi put ja napisao do je on će reći ne, ne, nije ravna. Znaš, samo da kontrira. I tako sam se dobro osjećao kad sam tog tipa blokirao, rekao pa čovječe, zašto ja 45 godina nisam ovo radio, nego tek sada. Uglavnom razumijem te. Jedino što razmišljam, teško je jako, možeš eliminirati poznanike, radne kolege, pa čak i prijatelje. Ali teško je to napraviti sa bračnim partnerom, partnericom i što ako ti je bračni partner najveća prepreka? Na primjer, ti si žena 40 godina, bole te leđa, imaš migrene, želiš se pokrenuti i želiš sa prijateljicom upisati teretanu, na primjer, i onda ti muž krene, ej, di ćeš ti, babo jedna, doma radi, kuhaj, peci, peri, mislim, to su užasne stvari, ali toga ima. Kako se zvuči iz te situacije. Mislim, ne tražimo tebi čudotvorna rješenja, ali jel da ta žena počne po doma raditi neke sklekove čučnjeve, samo da se pokrene? Mislim, nije, nije jednostavno. Znaš, lako je otpilet nekog tamo ko ti kaže e, ti i ovo ono, ok, bok. Ne možeš to napraviti nekom iz kim se 20 godina u braku. Nažalost, toga ima daleko više nego što mi mislim. Znam da ima, zato i kažem. Toga ima užasno puno. I ono što sam ja ljudima objašnjavam, pre svega ob... Isto kao što sada pričam s tobom ovako ovdje, tako je s ljudima inače pričam. Znači objasnim sve neke stvari, benefite, promjene, dajem prakse, protokole i šta im je čak i potrebno jer vidim mnoge stvari koje ni ne vide. Mislim to je činjenica, mi kad radimo sa ljudima, mi vidimo stvari, ti ja koji mi tebe ti vidiš stvari za mene koje ja ne vidim za sebe. Jer ti si ekspert tome, imaš drugačiju percepciju, nisi ono a, uslovljen, nemaš neku memoriju, već daješ objektivnu procenu neke osobe jer želiš da toj osobi pomogneš. I ovo je, nažalost, jedna od onih stvari koja specifično jeste nažalost karakteristična uglavnom za žene. Retko kod muškaraca se desi, ali uglavnom za žene nažalost na, na našim prostorima još uvek i šta ono što recimo na primjer sam ja govorio, nikad nisam htio da dam savjet, samo sam davo svoje mišljenje i vidjenje situacije. Ja vrlo pažljivo moram da oko ovih stvari, može bude zajebano. Jer sam recimo čak jednom sam se zajebo, možda čak i dva sam se zajebo, treći put po neću ponoviti to ja sam rekao osobi, možda je vreme napustiš tog muža. Mm. Mislim, bez i tu je nastala haos. Bo tu ja dobijem poruke neke, no razmišljam se sebi, druže, nemoj da dođe, sad ti polimim sve kosti, si normalan, brate, razumeš? Mm. Ono u fazonu, ne, ti si, brate, u stvari tu napravio pizdariju. Znači, ko je tebi, izvini, ali bukvalno ono, da sam, znaš, to je došlo do neke bog mere, ti moraš kadaš, čovječe, ajde, da ti možeš ospjeh kažeš, čoveče, ajde, pažljivo bira sledeća reč. Stvarno može biti rekao problem, znači, nema zove za ove ali osoba koja je takva, Ne bih savjetom nikad u, u, u tajnosti da radi te stvari. A zašto? Biće gore. Biće mm. bit će samo gore ako ta osoba druga sazna i to nema razumijevanja. Po meni bi trebalo da nađe pre svega okruženje za sebe i da iskreno ćete reći na dva 2%. Što druga osoba misli? To je sad moje lično mišljenje, nikakvi protokoli prakse, već samo eto, ne, ne osnovu nekog mog iskustva sad da radu sa ljudima i pričam specifično o ljudima koji imaju 45-50 jer tu je problem, to ono što ti je rekao, ne znam kako se još ti je ili, to je sjajno bila ovo, je dao tu ideju, znači ja bih rekao, znači, ne jebi živu silu, idi radi ono što tebi odgovara. Jednostavno, ako ta osoba, na primjer, samo da komentar, ali te ne sabotira i ne sputavate u tom nekom smislu, preko toga može i da se pređe. Znači opet mm. nije to aktivno sabotiranje. Ako je aktivno sabotiranje konstantno, to već pričamo o nekoj manipulaciji, vrati. To je već zajebanija stvar. Izlostavljanje čak bi se moglo I to nazvati. Možda je vrijeme da polako razmisliš u kom pravcu tvoj život želiš da ide. Mm. Znam da je zajebano, znam da nije lako, ali da li zaista vidi sebe sa takvom osobom, pričam sad i za žene, ne pričam samo za muškarce, mm. nekako je pogrešno. I za jedno drugi pol pričam. Da li zaista vidi sebe još naredni 23, 40, 50, ima 45 godina, pa Bog, ti si tek na pola života, možda čak i nisi na pola, kod na koliko će preko sluga neće živeti. Da li mm. zaista želiš bude s takvom osobom? A to su vrlo zajebane odluke. Da, to A... su teške stvari, teške odluke, ali da. I isto je tako teško biti rob nečiji, makar mentalni do kraja života. Uh, koja su srđene <clears throat> radiš sa puno u ljudi, spomenuo si par tisuća ljudi i pričali smo jako puno do sada o limitirajućim uvjerenjima. Koja su najčešće limitirajuća uvjerenja kod ljudi s kojima si radio i susretao se? O, to, to, to su tri. Ja to ne mogu, znači to nije za mene, znači ti možeš, ja ne mogu, ja nisam dovoljan ili dovoljan, odnosno znači da ja ne zaslužujem i da nisam voljen ili voljena. To su tri glavna uvjerenja. Ne pričamo o novcu, novac uvijek se tu pojavi kao standard, ali novac je, uglavnom nam dođe samim u kategoriju da ja ne mogu imati novac ili ja nisam, ne zaslužujem novac. Znači, ne, da bi, da bi ljudi voli smjeno novac, ali kažem, specifično uvjerenja su da ja ne mogu, ja nisam dovoljan i ja nisam voljen. To su tri glavne uvjerenja koje, koje sam ja do sada vidio da ljude sputavaju. Kako nastaju? Uvjerenja su samo koncepti. Koncepti koji postoje neke četiri faze kako vrijeme nastavi mislim prvo znači mora imati neki koncept neke reči. znači mi kad smo djeca mi ne znamo šta je dobro loše ne znamo šta je strah šta je ljubav mi samo znamo osjećanje koje se nalazi u nama sve dok nam neko ne da koncept nečega mi ne znamo šta je to drugim mm. rečima, tvoje dijete evo sam moja beba ona nema pojma šta je ljubav šta je strah šta je ovo što ona sve vidi neutralno i jednostavno osjeća čak i da neke senzacije poput grčava to su samo senzacije grčevi su, su samo reč koja je koncept koja predstavlja neku reakciju u nama strah je samo koncept koja predstavlja neko, ajde da kažem bukvalno opis nečega što stvara neke senzacije u nama Inači mi smo usvojili sve te, sve te koncepte od malih nogu ovo je dobro, ovo nije ovo jeste, ovo nije ovo je za ovo je uzbudljivo, ovo ni ovo nije, ovo je strah, ovo je ljubav. I sad mi tako prolazimo na osnovu kulturoloških, ajde da kažem, koncepata, jer recimo postoje um, plemena, na primjer, koje smo imali prilike, vidimo da ne postoji termin besa, već postoji termin da dvoje ljudi ne plešu u istom ritmu. Naš, znači, postoji termin ne postoji, postoji plemena da ne postoji termin strah, već postoji nelagodna senzacija koja treba se prebrodi. Bukvalno to su reči. Znači, reči su stvorili na uverenja. Znači, imaš situaciju koja je okidat za neku senzaciju nama, znači neku fiziološku reakciju. Kada mi damo značenje toj fiziološkoj reakciji, mi konstruišemo emociju. Kada se to ponovi nekoliko puta, to stvara ono što nazivamo uverenje. To postaje sada deo nas. Jer je toliko već urezano, toliko puta se ponovilo. Sada, ako imaš situaciju, senzaciju, značenje, emocija, uverenje, koji je ključan sastojak iz ovih pet stvari da se izvuče, ukloni ili zameni da bi se promijenilo vjerenje. Značenje. Izvuci značenje, sve ćeš promijeniti. Koncept, lako znači taj u koji te neko ubacio. Lako deluje, u <laughs> mm. praksi malo teže. Ali, kao... Daj primjer, daj primjer konkretan. Može oko novca, Može oko novca ili sposobnosti zarade. Ajde ovako, evo ti još bolje, uzet ću lični primjer koji se dešava. Ajde. Znači ja otvaram kompaniju, jedan veliki projekat. I naišao je talas negativnih misli i osjećanja da ja to neću moći da uradim, da ispunim očekivanja i da jednostavno neću moći da priuštim svojoj porodici ono što sam obećao. Znači već ima više stvari, nije jedna već više stvari. Mm -hmm. Jednostavno desilo se, naišao je talas gdje ja sebe nisam uhvatio na vreme, nisam osvestio i to je već počelo traje par dana. Sada, kao neko ko već posjeduje ovo znanje, nema potrebe ja sada ulazim u meditacije duboke ili šta ti ja znam, neke druge prakse, ja sada kopam odakle je to došlo. To je totalno nebitno odakle je došlo. Znači, vrlo je bitno da se to nalazi sada tu. Šta ja sam mogu da sad, u ovom trenutku ja to više ne osjećam. A ako nađe neki trenutak kada će se to desiti, prvi, prvi zadatak je svijest Znači ja moram da osvestim svoje nesvesne misli i ponašanje. Znači najđe senzacija straha, jer sam već sam konstruisio strah, koja, koja kaže da ja neću uspjeti da uradim ništa, neću imati dovoljno novca. Da li mogu da osvestim taj trenutak i da gledam to neutralno? Znači, ne u fazonu, čak ne moram postaviti pitanje šta znači taj strah za mene. Ili ne moram uopšte, jer ako pitan zašto se plašim, možda ću mi razlog zašto se ja plašim. To nije pojenta, već da vidim, ok. Znači, Osvestio sam tu reakciju, prihvatio sam je, kako bi bilo da sada umjesto reakcije straha, ajde da nazovem to drugačijim imenom. Znači neće biti strah, ajde da kažem da je ovo samo nelagodan osjećaj. Jer ako mm -hmm. kažem da je uzbuđenje slagać u sebe, mozak nije glup, nema zebancije. Ajde da polako pre, uh, uh, prekoračim taj most od straha do uzbuđenja. Znači, ovo je moj cilj. Znači, svaki put kada pomislim na nešto novo, da se osjećam uzbuđeno jer znam da je to šansa za napredak. Znači, da umjesto nemogućnosti vidi mogućnost. Umjesto rizika vidiš benefit. Tako je. E, znači, ja ne mogu kažem sad da će to biti uzbuđenje. Ajde da vidim da to bude možda nelagoda za početak. Da li mogu da prihvatim da je ta pomisao nelagodna za mene? Pa jebo te mogu, čovječ. Znači, ne moram da ne strahom, ajde nelagoda. Već sam dao drugačije značenje. Sljedeći put kad se to desi, opet će biti nelagoda ok, nelagoda, ali može da bude ipak nešto neutralno. I jeste nelagodno, ali opet postoji i neki benefit, nije samo rizik, pa možda mogu. A je sad tako da ga pregrupišem, da, ga, da mu dam značenje. I na kraju dođem uzbuđenja. Evo ti specifičan primjer kako sam ja to uradio konkretno 2017. godine. Znači ja sam raskinuo sa mojom tadašnjom devojkom 2013. Do 2017. mi je trebalo da prebolim neke stvari, da oprostim sebi, oprostim njoj i svašta nešto tu izrašavalo. U ti par godina ja sam osjećao nešto što se zove usamljenost. Šta je usamljenost? Koncept koji sam ja naučio od strane svog okruženja, čija je definicija znači osoba bez partnera, mizerna, nesrećna, nikakva, letargična, kako god. Je, je, je to tvoja definicija usamljenosti? Pa, uglavnom, da. Bezvoljnost, ono. Super. Polako ulazim u neke ove informacije, tada još uvijek nisam znao biologiju konstruiranja emocija kao što sada znam, ja jebo te kažem, zašto, ja sam tada postoji zašto osoba koja nema partnera mora automatski da bude nesrećna i mizerna? Kako bi bilo da ja zapravo osjećam se, gledam na ja sebe jebote, imam novca, radim ok posao. Imaš vremena. Zemlji, imam vremena. Um, lepo mi, počnem već stvari su već počele kada malo bolje se odbijaju za mene, znači više nije kao što je bilo ti prvi prvi koji je bilo jako zajebano. Ja reko, zašto ja ne bi osjećao samost? nikad čuo tu reč u životu, sam je izmislio samost. Ja sam mi dao definiciju. Samost predstavlja osobu koja nije u partnerskom odnosu, ali je srećna i ispunjena. Mozak je prvo rekao, hajde, ne glupiraj se, molim te, šta to pričaš? I tek nakon možda realnih četiri pet mjeseci sam prvi put uhvatio sebe kako osjećam se samosno. Ja to kažem samosno, mislim smiješna reč. Ali ne, ja ne, ali Koja znači da sam ja stvarno srećan sa samim sobom. Šta se desilo nakon par mjeseci, moja sadašnja supruga, tadašnja devojka se pojavila. Zašto? Jer sam konačno prvi put, imao sam 29 godina, tada prvi put sam u životu sebi rekao, jebote, pa ja volim sebe. E, 29 godina, prvi put sam u životu rekao sebi, ja znači nije ti trebala, trebala veza i potvrda druge osobe ne. za tvoju vrijednost. Skužio ne. se da si ok Tako je. i u tom trenu kad se to skužio pojavila se tvoja sadašnja supruga. Tako je. Kako sad ovo praktično primjenimo za druge stvari? Izmislite nove reče. Dajte nove definicije. Umjesto straha dajte novu reču. Ja sam sad rekao nelagoda, ne mora biti nelagoda, Nađite neku drugu reč. Dok ne usvojite tu drugu reč, jer će trigrovati manje manje, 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 senzacija tih nelagodnih. Pa nađemo neutralnu neku reč i polako prebacimo most. E sada, ovo je veoma zajebano jer zahtjeva ogromnu količinu svesti. I upravo je tu ono da ulazi najmoćniji protokol ili, ili, ili praksa koja postoji, to je meditacija. Meditacija nije seksi praksa zato što ne donosi odmah vidljive rezultate. Nisu toliko vidljivi i merljivi odmah. Jesu merljivi sada kada stavimo elektrode u mozga, da merimo aktivnost mozga, ali ovako na oko nisu merljivi. Ja meditiram već 10 godina. Sada će se desiti ako mi danas sklopimo oči na 15 minuta i samo bivamo u trenutku. Znači da brojimo 5 sekundi uda 5 sekundi izdah samo na nos i da posmatramo naše misli. Nakon nekog vremena će se desiti situacije kada vi ćete u realnom vremenu, danas u toku dana, moći sebe da uhvatite kada najđe obrazac negativnog razmišljanja koji je trigerovan, a ne znate odakle je trigerovan. A je reagovala na nešto i vama kreće bujica negativnih misli umjesto vi sada da u vrtlog toga da sebe izbacite sadašnje trenutka, da uđete u negativnu ruminaciju vi ćete sebe uhvatiti i reći eme ih, ajde i promijenim. Tako će promijeniti mm. fokus na nešto drugo, promjenom okruženja i tako dalje. Zašto meditiramo? Jer se konstantno upoznajemo sa samim sobom, jer vežbamo taj mišić prisutnosti i bukvalno postajemo svesniji svojih nesvesnih misli i obrazaca ponašanja. I zato kada najđe taj talas, sada možemo sebe da uhvatimo i umjesto da damo reč, strah, nemaština, usamljenosti, manjka ljubavi, ćemo neku drugu reč. I tako menimo vrenje u realnom vremenu ni to nije kraj. Da bi ja zaista promjenio uverenje, vratim se ono, od početka epizode, telo mora da demonstrira ponašanje. Šta znači sada to? To znači da ću sada da se sklonim iz ovog okruženja i da možda preduzim neku formu akcije koja daje suprotno. Jeste nelagodno, jeste zajebano, nije, nije prijatno, ali to će znači da će sutra biti korak bliže ka promeni uverenja, promeni svega jedna specifična tehnika koja je meni pomogla ako ćemo baš o novcu da radimo. A, zove se, to sam pročito od Ken Honde, zove se regato in, regato out. Meni to nije funkcionalno da kažem te reči. Ja sam usvojio to. Znači, šta to znači? To znači svaki put kada daješ novac, ti se zahvališ. Kada primiš novac, ti se zahvališ. Mi smo bili u Egiptu te godine kada sam ja prvi za, za tu metodu. Ja sam bukvalno odem u, u kafić i pre nego što ću da platim, ja zažmurim i kažem, zahvalan sam što sam ovim novcem priuštio stvarno lep ukusan ručak sa mojim devojkom, tada je bila još uvijek devojka, uh, i što ću s onim bakšišom da pomognem ovoj osobi da možda školuje svoje dete. Neće ta osoba školati dete od mojih 2-3 dolara, ali ako nas 20-30 to uradi, jer, jer plate su jako male, mm. mizerno su plate, jako siromašno, to će možda uraditi i ja to zažmurim i dam novac. Kada meni stigne uplata, ja se zahvalim što mi stigne novac. Ja sam tako mijenjao taj most i ja, ja ti garantujem, meni lično, pored a, a, preduzmanja akcije, rizika, probavanja stvari, ovo je pomogao da prvenim svoju vrenje u novcu. Zahvalnost. Zahvalno. Čim, I vrijedi za ostale vredi. aspekte. Ne Zahvalnost. samo za, za novac. Vrijedi za sve. <kuh> Zašto? Jer, jer zahvalnost učvršćuje naše neuralne krugove na način da ono što imamo mi manje više, sada naš mozak, znaš ljudi kažu, ja ne volim te reći privlačimo, sad mi sad privlačimo, ne. Kada mi aktiviramo mozak, radi za nas pomoću prakse zahvalnosti i vizualizacije, jer vizualizacija uglavnom oslobađa dopamin, zahvalnost mm. oslobađa serotonin. To su dve neurohemikalije koje aktiviraju mozak na način, a, to su neuromodulatori, Šta su neuromodulatori? Neuromodulatori su jednostavno hemikali u našem mozgu koje aktiviraju mozak na takav način da, da, da ispaljuje da, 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 su neke regije mozga aktivne u tom trenutku, neke druge nisu aktivne. To su oni, ako se smijem ja priču, ofanzivni i defanzivni krugovi mozga, uzbuđenje, rado, zahvalnost. I kada oslobodimo serotonin ili dopamin kao pozitivnu asociaciju na nešto, mi aktiviramo ofazivne krugove mozga i strah i sumnja, depresijna aktivnost, ne mogu tada da nam priđu. Mm. I tu se aktivira jedan specifičan dio mozga koji se naziva retikularni aktivacioni sistem koji deluje kao filter za informacije. To je dio mozga koji je zaslužen za sve informacije koje je dopru do naše svesti. I kada mi pod praksom zahvalnosti ili pod naletom zahvalnosti, pod naletom uzbuđenja, oslobodimo hemikalije, Nama taj sistem sada dozvoljava da u fizičkoj dimenziji vidimo još više stvari na kojima smo zahvalni, još više stvari na kojima smo uzbuđeni. Znaš, to je sve bilo tu pored nas, mi nismo ali nismo primjećivali. Zašto nismo? Jer nam taj filtr nije dozvoljavao. On se mm. sada širi i dopušta da više stvari dopre naše svijesti. Jer mi da nemamo filtre, mi bismo poludili. Znači, to je isto ono... Ne, dovršio, državu. prosti. Na, Mislim, znaš koliko mi informacija danas a, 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 procesuiramo, pa mi bi poludili kad bi smo svega bili svjesni. Mozak mora da postavi prioritet. Na osnovu čega postavi prioritet? Vrlo zanimljiva stvar. Na osnovu memore naše prošlosti i na osnovu trenutno stanja bića. Mm. Znači sve je konektovno, znači, sve je ovo jedna celina, jedna utječa na drugu. Nije mm. to previše komplikovano ako znamo par nekih stvari koje ću ja reći za svaku osobu biološku da funkcioniše. A to je, regulišite sam. Optimalno budite nahranjeni, provodite vrijeme na polju, započite dan sa jasnom namjerom, meditirajte i budite u molitvi tišini, okružite se pravim ljudima i sedma bi bila, znači bukvalno priuzmite akciju na svaku ideju. I ako ovo uradimo, vrate, nebo nije granica. U biti saživaju se ovih sedam točaka sve. Da. I ovo ću izrezat ko klip. Znaš <laughs> što je fazon? Što, što, što ovaj, naš, mene, mene, mene zovu mašina za protokole, naš, mašina za alate. Imam, ne znam, stotine protokola u glavi. Ali reko ko je svjesan da ja već deset godina praktikujem svega četiri ili pet isti praksi da, svaki da. dan. Započem dan sa jasnom namjerom, meditiram svakoga dana, a, ponašam se kao da već imam to što želim i preduzimam akciju na svaku ideju. Mm. I to je to. Hmm. Sve ostale alati, protokoli i prakse su tu za specifične situacije, jer hvala Bogu, ja sam samo čovjek od krvi mesa, koji upadne u ruminaciju ponekad, kome se desi situacije neočekivane, gdje moram sebe da, kako znam, imam da izlačem iz svih mogućih situacija. Ali ovo su četiri stvari koje ja već deset godina praktikujem, bukvalno ono, dosadno svaki dan dati. Htio sam reći za retikularni aktivacijski sistem da je to ono, kupiš auto i onda primjećuješ samo te aute, a prije ga nisi uopće doživljavao na cesti ono, specifičan auto. Na što? Pa to je, da, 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 ili kada ti u sred, u sred buke čuješ svoje ime, mm. on je zadužen da što čuješ svoje ime, ili žene kada žele, ne znam, žele tu i tu haljinu za novu godinu, pa samo vide tu crvenu haljinu svuda. Mm. To je to. To. To, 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 je to, je to. Zato što ti sada mozak, jer je sada mozak dobije informaciju, ovo je značajno za mene, hajde ti pomogne na to. I propusti tu, tu sliku, propušta kroz filter onda. Da, ljudi vide, kad ljudi kažu, pazi, manifestacija kao reč djeluje suviše mistično. ja sve te mistične reči izbjegavam već u širokom luku odavno. Ali činjenica nema ništa tu mistično. Činjenica je da tu ti zakoni privlačenja i te neke reči koje su postale fascinantne u zadnje vreme, to se sve može objasniti. Mm. Jednostavno, tačno je da, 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 još uvijek ne znamo, mislim, po kvatnoj fizici možemo neke stvari da objasnim da mi emitujemo biofotonske čestice, da ta namera usmerava te čestice kao određenim pravcima, da mi sada zajedno sa drugim kreatorima kolapsiramo vrijeme i prostor da se nama desete neke stvari situacije okolnosti ali činjenica je da naš mozak ne shvati emocionalni značaj te informacije za nas mi nećemo ne vidjeti u fizičkoj dimenziji nikakve dokaze niti ćemo preuzeti kakve akcije hmm. znači sve što želimo mora ostaviti taj emocionalni pečat u našem mozgu i naše telo mora da demonstrira ponašanje da odnosno preuzmi neku formu akcije da bi, da bi dobili povratnu informaciju da bi još više da kažeš video tih mogućnosti u, u, u našim oko nas i da bi onda eto eventualno ostvario to što želiš zadnji put smo pričali o tome i sad si ih spomenuo i moramo spomenuti ovoj epizodi. molim te ukratko još jednom što je to svjesna namjera i kako taj protokol ujutro te svjesne namjere za taj dan kako ga provoditi znači pr promišljena namjera je po meni najmoćniji biološki protokol koji nam je dat ne postoji moćnija Ja volim da kažem, ako je Bog imao namjeru, zašto ti nemaš? Znači, Bog je morao da ima namjeru da teram ovaj univerzum. Postavio je namjeru čovjek, ova svijest, znači čovjek, svijest, energije mm. energija je krila ovaj univerzum. Pitanje koje se postavlja, zašto ti ne postavljaš namjeru? Sada, da ne ulazim u tehničke informacije, reći samo na brzinu. Kada se probudimo ujutru i postavimo jasnu namjeru, dve stvari se dešavaju. Prva, mozak je sada postavio prioritet ka pristupu selektivnoj pažnji. Znači ima zadatak gdje usmjerava svoju pažnju. Odnosno vraćamo se na fokus koji si spomenuo odmah u otvaranju epizode. Je. Tako je. I druga stvar da mozak ima zadatak da nas obavesti kada naša svesna pažnja odluta. Mm. To ti ono, recimo ti kaže nas mi namjera da treniram, već je prošlo 10 sati ti nisi trenirao, mozak kaže čekaj, si rekao da će nas trenirati, što nisi trenirao. Mm. Aj vrati se. To je, to je namjera. Znači, ima tu nekoliko regija mozga koje se aktiviraju. Čisto i dobiju da je ovo zaista biološki alat? Znači, prva regija mozga se zove se mreža ventralne pažnje, koja se nalazi u našem paretalnom delu mozga, koja ima upravo zadatak da sve resurse usmjeri ka tome što želimo. Zatim imamo radnu memoriju koja radi u pozadini koja drži sliku te namere, da nas podsjeća da je to vrlo bitno. Zatim imamo fabričku mrežu podešavanja, to je naš prefrontalni korteks i neke regije hipokampuse i tako dalje, koje izlaze sa strategijama i idejama da nam pomognu da ostvarimo te namjere. Još ako su te namjere potpomognute neurohemikale, znači uključujemo emocionalne procesne centre, e to je već obitna kombinacija. Šta to sad znači u praksi? To znači u praksi da bi bilo idealno da večeras napišemo tri četiri prioritetne radnje koje imamo za sutra. Za mene danas specifično prioritetna radnja je ovaj podcast Druga stvar, idem posle sa suprugom i detetom a, na plažu, da provedemo vremen, vremena, s dvoje. Treća stvar je da montiram neki film koji radim za našu platformu. I četvrta, imam četvrta s Instagram live u 8 sati. Sve ostale su neke stvari koje su svakako tu, ali ovo su četiri prioritetne radnje za mene. Sutra, verovatno, neću imati ni jednu prioritetnu radnju, što znači da može sutra da bude samo nam, da se osjećam dobro i da definišam šta to znači. Mm. Ali ćeš i, čak ćeš i to definirati za sutra. Ja, sad ću to da objasnim. Znači, ja imam prvo za danas. Znači, ja jutro kad sam se probudio, ja lično ne pišem uvek namere, jako to savjetujem, jer ja već radim deset godina. Ja stvarno imam sposobnost da u meditaciji prođem mentalno kroz te namere. Kako to, znači, ljudi me pitaju kako da definišem, ali, brate, moj, nema tu namer, To, to ti sam kažeš. Ja lično ovako govorim već godinama. Uh -huh. Namera mi je da se pre svega dobro zabavim i opustim sa mojim prijateljom Ivicom, sa kojim je uvijek zadovoljstvo pričati i želim da na njegovom podcastu danas dam neke informacije koje ljudi koji budu ovo slušali gledali će im pomoći da promene svoj život na nekom nivou. Namera mi je kad odem sa svojim suprugom na plažu, ponesem tu kafu od pola litra koju volim da pijem, da se opustim, budem pristan sa svojim bebom, da uživam, jednostavno budemo nas dvoje konektovani. Namera mi je da danas montiram taj video, ali ne samo da ga montiram, već da uživam dok to radim. Jer znam da će baš taj video, a ne zove se kreiranje iz kvantnog polja, to je baš ovo kvantno mm -hmm. fiziko moći namjere, a omogućiti su to nekome ko bude gledao taj video da promijeni svoj život. I namjeram da je večeras na Instagram live-u. Također pomognem osobi tema je promijeni mindset da osoba koja bude vidjela gledala taj mindset promijeni dobije praktične informacije promijeni mindset i druga stvar da ja kada se završi taj live se osjećam srećno i ispunjeno znači nije to ono to do do lista ne mm. namjera je fleksibilna namjera znači da namjeravam da dobijem rezultat neke radnje i da vidim koje je osjećanje tog rezultata. Da. Kako se osjećam. Znači, jer sutra, ja sutra nemam nikakvih obaveza i ne želim nikakvih obaveza, ali sutra mi je namjera da se osjećam dobro. Što znači hmm. da se osjećam dobro? Za mene bi to značilo, vjerojatno će značiti sutra, da dođem da istreniram, da na plažu, da malo provedem u tihovanju, u tišini i da eventualno pitam suprugu da li žele pogledam neki film evo to mi je pametno, možda nisam razmišljao ja nisam gledao sa njom film ne pamtim mm. možda je to to i opet ću započeti danas jasno može bude danas i sad ljudi će reći ali ja danas nemam namjeru dobro poštujem kako želiš da, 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 da se osjećaš pa volio bih za razliku od prethodnih dana nedjelja da se danas osjećam smireno da budem u miru sa sobom šta to znači smireno za tebe šta može uradiš da se osjeća smireno pa mogao bi da pa možda da provedem test minuta u molitvi 10 minuta meditacije, 10 minuta pisanju dnevnika. Dobro, što još možda uradiš? Pa mogu bi da prošetam danas. Pa ajdi ti prošetaj danas, 10-15 minuta. Poslušaj podcast, Superhuman live Life podcast, Ivicu Srđana, na primjer, Lupiću. To su neke stvari koje ti čine mir. Definiši ih i uradi ih. I trudi se svakoga dana da odradiš. Međutim, Desi se da nećeš mnoge stvari uraditi i desi se da mnoge stvari se neće ostvariti kako si ti zamislio. Od čega ostvarivanje naših namjera zavisi? <laughs> od memorije naše prošlosti mm. i od stanja našeg bića. I od nekih eksternih stvari, što znači da možda nećemo odmah ostvariti sve namere. To nije ni bitno u početku. Bitno je da mi idemo ka tome i vidjet ćeš vremenom magije kako se dešava. Danas može stvarno da bude lepa namjera. To je dobra namjera meni. Znači mm. da sednem sam sa sobom, da uživam u mirisu i ukusu ove kafe i da tamo gledam ka horizontu i pustim mozak da samo biva. Znači namjera je najmoćnija kreativna sila data od strane Boga nama. Namjera Bukvalno šalje naše, svako od nas emituje te biofotonske čestice koje postoje mašine koje mogu to izmjeriti, to nisu vidljive ljudskim okom. I mi kada usmerimo namjeru, to putuje brzinom svjetlosti ka svim stranama, gdje uz namjere mnogih drugih ljudi koji uglavnom postavljaju nesvesno, se sada kolapsira vreme i prostor da svako od nas dobije ono, ne ono što mi možda čak namjeravamo, već ono što nam je potrebno. Mm. Postoji tu i ta druga strana da sloboda je, to je recimo moj sljedeći nivo. Sloboda je da mi postavimo namjeru, a da ne budemo vezani za rezultat te namjere. Jer vrlo često da. dobijemo tako ono što nam je potrebno, što zapravo uglavnom bude i bolje od ono što smo mm. Ja još uvijek nisam došao na taj nivo, ponekad se desi, vrlo često vidim sebe da želim da kontrolišem rezultat i to je i takako vidljivo u otvaranju ove kompanije i čak i konferencije i mnogi neke drugi stvari, ali se trudim da dođem na taj nivo. Kad ću doći, ne znam. Ali recimo sada već sam počeo da praktikujem, da postavljam namjeru, a da ne budem vezan za rezultate. Znači pošalješ u svemir nešto i vjeruješ i očekuješ da ono što će ti se vratiti će biti najbolje za tebe. Ajde, to Možda je taj level. To je to. Možda bolje ovako. Ujutru kada se probudimo, zapišite. Sad, zašto se zapisuje namjer? Ajde to da objasnimo. Da bi... Da bi se naš mozak aktivirao, moramo pričamo mu jezikom koji mozak razume. To je jezik neurohemikalija. Nisu tu samo dopamin i serotonin. Tu postoje ceteholin, postoji epinefrin. To su četiri glavna neuromodulatora. Ako mi olovku i krenemo da, da pišemo, mi automatski našom motoričkom funkcijom, našom rukom, trigiramo oslobađanje ceteholina na neku malu količinu. Već jedna hemikalija tu. Ako usmerim vizualni fokus, oči na taj papir dok pišem, da bi ja održavao taj fokus, znači da mi bude na papiru, moj mozak mora koristiti energiju. Energija viduje epinefrina, odnosno adrenalina. Znači koristi glukozu, ketone, metaboličku energiju u svom mozgu. Znači već sam oslobodio dvije hemikalije, je tako? Dok pišem te namere, još ako uspem mentalno da ih zamislim dok ih pišem, i osjetim neku malu dozu zbuđenja, oslobodio sam dopamin. Ja, bote, znači, ovo je sada koktel neurohimikalija koje mom mozgu govore ovo je značajno za mene. Mm. Moza sada po tim nabojem hemikalija koji imaju određeno dejstvo će reći super, sad ću ja da krenem da radim za tebe, daš ti neku ideju ili neku miso ili nagon i ti se samo pokreni i preduzmi akciju. Ja sam došao, vidio si kako smo počeli, ja sam bio maksimalno uzbuđen za ovaj podcast, ja sam stvarno bio pre u prejebenom stanju, brate, znači ono, skako sam ovdje s tobom, zajebao, rekao sam ovo, sad čekaj, brate, kaficu, bio sam, a majke mi jesam, zašto ono je ovo nešto što volim da radim, namre me danas dam ljudima moju energiju, to je nešto što želim, što mi namjera, i tako dalje. Ja sam to zamislio, sad nisam tačno da će biti baš ovako, zamislio da ću ja sedjeti ovdje doduše, ali to što Danas da nas dostojim, tako volim. I ovaj, i sada moj mozir radi za mene. Šta mi se će bude sa moje tri namre za naši dan? Pazi sad kako sam ja mozga već aktivirao, ali ja radim godinama. Ja ako to pišem, zamislim, zalizujem, još samo meditiram malo nakon toga, čisto da vežbam taj proces pažnje, taj mišić prisutnost, da me obavesti da stvarno ovo je prioritet, da usmerava te resurse ka tome, magične stvari se dešavaju. I sada, druga stvar što ljudi mogu da uradim. i ovo je ono što ja radim. Znači, postavio sam namere i sada, sad, pazi ovo, mnogo dobra stvar. Podeliš papir na dva dela i kaži, ovo je ono što je do mene. Šta je do mene? Do mene je da danas sebe stavim u dobro stanje bića, da budem spreman za tebe, ovo druženje, ovaj podcast, a tako. A kako će ovaj podcast odjeknuti tamo negde, to je Boži zadatak. Znači, sa leve strane napišem moj zadatak, sa leve strane napišem Boži zadatak. Znači, danas, da bi ja se stvarno dobro osjećao sa svojim suprugom i, i, i svojim djetetom, znači, šta mogu da uradim? Mogu da ne budem u dobrom stanju bića, hmm. da nas odvedem na lepu plažu, da, da se ponadam da će biti manje ljudi ne volim puno ljudi duši svakog sad van sezone pa svakog nema ljudi to je dobra stvar ali neke druge stvari ne mogu da predvidim znači bože tvoj zadatak je da obezbediš da stvarno bude ovako kako ćeš ti to društvo mene ne zanima brate, mm. snađi se kako znaš jumeš i, i ovo je super vežba za upravo ono što sam ti rekao malo, da se oslobađamo od rezultata mm. možda će me put navesti neka miso, e ajde umjesto te plaže da novu drugu plažu al čekaj namjerio sam ovu plažu zašto znači miso i nagon žena kaže pa ajde možemo i tu, ali sam te ovo prvo vamo. I onda sada, čekaj stani, ajde idemo na tu plažu da vidim šta će bude. Mm. I odemo na tu plažu i to je to. Tako sam radio prvi put skoro negdje sa njom da sam je odveo za godišnjicu braka u visokom mjestu pored Ljubljane, totalno neplanirano, samo sam izabro, na ono, rekao, ja šta je to, i bilo mi je fenomenalno. Da. Imao sam namjeru ali sam opet rekao, možda je ovo bolje od onog sam ja inače zamislio to da idemo baš u Ljubljanu. Mm. Lup je primjer, ali itekako Ne, ne, nije. Znači, dopustio si se da ne mora biti točno onako kako si zapisao, da, nego ma, doza spontanosti koja ti je omogućila dodatnu senzaciju. Ali, dobro. ali promišljena spontanost. Znači, mm. ja sam tačno definisao šta je namjera Sada da će desiti takva ili bolja, meni nebitno. Jer ljudi, mm. naš, kada se dese negativne spontanosti, nije to onda tako baš lepo, znaš, što se bude negativne iznadjenja. Zašto? Je? nismo promišljeni u svoje namjeri. Ali ovo je, delo je daleko lakše. Znaš, ovo treba israjati u ovome. Ovo nije lako uopšte. Sad znači, treba proces. Ljudi će reći, znaš, ja sam postavio namjeru za njih tri nevnje, ništa mi se nije desilo. Pa nije se desilo zato što si tek počeo na ovaj put i sad tek menjaš godine i godine da, da. stvaranja. Znači, koliko su jake tvoje konekcije? Pa treba da ih treba da ih polako rastegnemo i da ih prekinemo, da stvorimo nove konekcije. Nije lako. Kada sam ja pre par godina, sjećam se odlično, sad ja sam ovo počeo 2013 da radim. I negde 2016 sam prekinuo nekom trenutku. Jednostavno život mi je otišao u nekom pravcu, ja sam jebito je rekao šta je ovo, ovo ništa ne funkcioniše više. I nakon godinu i pol dana, ne postavim namjera, ja se opet vraćam da postavim namer. I sjećam se majke mi rođene, znači radio sam tada na poslu koje ne volim, svašta nešto, i ja dolazim, znači zapisao ujutro namere, to je bilo oko pola pet ujutru, ja sam pet bio u teretani, u pola sedam sveć išao na posao. I sajem ispred zgrade, da ponovim tu namjer, majke mi sveće se jučer je bilo, ja sam stao ispred zgrade i rekao, Bože, namjera mi je da danas imam produktivan, efektivan dan, da sa kolegama imam lep i lepo i fantastičnu komunikaciju, da sve ide kako treba, još sam tu rekao neki par stvari, brate moj, taj dan, kad umalo nisam pobio sve redom tamo, svašta ne znam kako, sam, kako otkaz nisam dobio, bio najgori dan u mom životu, Sljedeći bio još gori nego dan pre, ja rekao, ja, ali sam rekao, ne, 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 istraj, zašto, jer sada moj mozak ima opet memoriju moje prošlosti, stanje moga bića, i naravno da je on još uvijek nije istreniran da vidi nove mogućnosti, i to je proces, problem, danas je što, što, što svi žele odmah i sada, da. i nikako da izrazume da je sve to proces promjene. Ljudi bi danas radio pilulu, nego dođu kod ivice u teretanu, da poslušaju Ivicin a, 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 savjet da, da se zdravije hrane, da odu napolje, borave u prirodi, da se stvarnu negativno okuženje, da se TV, te, nego daj mi ti meni pilulu da ja rešim moju anksioznost. Quick fix generacija. Mi smo quick fix generacija. Kao što nam je ovo quick fix dopamin, tako nam je sve želimo na brzo, ali, ali to ne ide. Uh, ja ti moram reći da je meni ova epizoda bila daleko bolja od prošle, zato je moje stanje u prošlosti bilo na rubu pucanja po HT, Evo, sjećaš se, pucala mi je veza, prekidalo je, bilo je užas i meni se toliko moje unutarnje stanje je bilo agresivno i nabrijano, da uopće nisam slušao kaj govoriš. Sada sam se osjećao genijalno i tako mi je, ovo mi je baš sjelo jer iskreno na osobnoj razini mi je ovo danas posebno dobro sjelo i doslovno sam upijal svaku tvoju riječ i stvarno mi je ovo top epizoda i hvala ti na tome. Ali Potemim. nije gotova, samo želim još prije, pri kraju smo, ali bih htio, uh, spomenuo si par put radiš na velikom projektu, u biti dva. Jedan je tvoja nova kompanija koju otvaraš i novi web, platforma, pa ćeš nareći par riječi o tome, isto kao i u svoj prvoj, jel ti to je prva konferencija koju organiziraš Uživo jeste prva. Prvo uživo. E pa evo, dajem ti priliku prvo da najaviš, znam da si već rasprodao brdu ulaznica, ali evo čisto da najaviš i konferenciju, mali teaser za konferenciju i za tvoju novu platformu. A, pre svega hvala ti na tome, a, na, na, na mogućnosti. Tačno, znači ima prva moja konferencija, zove se Neoum konferencija koja se država 11.11. 11. u Beogradu. Neoum je skraćnica neograničeni um i tema jeste neograničeni um, Da će imati imamo ukupno 16 predavača, zapravo šest predavača koji će imati samostalno predavanje, znači nekole šest nas, imat ću dve ekipe po pet predavača koji će biti panel predavanja. Pričamo svi na temu promjene mindseta i šta je to svima njima omogućilo da promijene svoj život, da budu tu gdje jesu danas. Traje ceo dan od 10 jutru do, do šest popodne, Uh, sa, karte su zvanično puštene u prodaje bile 10. 10. U preprodaju je već bilo popunjeno trećine sale, znači da je u trenutku snimanja ove epizode, ne znam koji je tačno dan kada je epizoda izašla, je već raspato više od trećine sale. Znači još uvijek mjesta, cena je mjeste, cene, zaista simbolično 44 Četre, eura košta, mislim za ono ko je sve tu. Tako da će to biti, zapravo to je, ta konferencija je samo... Uh, slika moje kompanije, odnosno platforme koja se također taj dan otvara. ja imati mini prezentaciju da otvaram NeoUM platformu koja će biti najveća platforma praktično znanja na Balkanu. Znači imamo web koja ja zovem Netflix za svest. Imamo i aplikaciju koja kreće sa danom 11.11. gdje već sada imamo spremno preko a, oko 100 sati materijala koji će biti na samom startu platforme, gdje ćemo svaki mjesec objavljivati nove edukacije, nove emisije, nove dokumentarce, nove podcaste i svašta nešto. Znači već sam na samom startu će biti 15 edukacija iz neurobiologije, recimo specifično moje, da sam objavi, objasnio neurobiologiju izlaska iz trauma, depresije, anksioznosti, krivenja navika, održavanje motivacije, promjenu uvjerenja, nauči mozak, promijeni moza svojim telom, baš ima tema, a, buđenje duhovnog moza, recimo nalako duhovnosti, optimizacija fokusa, a, uloga mozga možda, znači nema šta sve nisam obradio, to je samo za početak, imam 60 kreirana kursa, imat ćemo preko 20 drugih edukatora, ja se nadam da u bliskoj budućnosti će biti i neka tvoja edukacija na mojoj platformi, baš bi voleo jer stvarno cenim ovo što radiš i već smo pričali o tome i znam da će biti sigurno, tako da ćemo svaki mjesec obljivati novi materijal, bit će na mjesečnom preplatu, cena će biti zaista smješna, ispod 20 eura mjesečno, da si mi ti rekao da sam lud, ja jesam lud, da mi svi kao da sam lud, priznajem, ali ovo, jasno mi je, ali ja, moja namjera je, znači ovo je iskra namera da, da ne um, platforma bude na svakom telefonu svakom računaru i svakom TV u, u kući na Balkanu mm. dok ne god ja vidim da je to moguće iskreno ću reći to je jedino što se računa i do tada ću ja da idem da gazim s ovom pričom jer smatram da želim da dam edukaciju ljudima znači recimo sve ovo što je ti danas ja, ja i ti pričali računaj puta hiljadu brate na mojoj platformi mm. znači, ono još dublje praktičnije i tako dalje i razumijevanje tako da to je moja neka namjera s tom platformom znači bit ćemo ko Netflix ali za sve aplikacije mm. vrhunska, ti sve što znači malo djelomično pokazao, ali bit ćeš i sam tako da eto, to, su, to je to Ne, vrhunski, meni, meni se čini da u ovih pa znam godinu dana prošlo kad smo snimili prvu epizodu uh, imao si čak i onu nezgodu da ti je hakiran Instagram račun, od nule si krenuo ponovo sa Instagramom, ne znam, evo stvarno jedan dojam da, da brutalno radiš i u biti divno mi je zapravo da sve ovo čemu pričaš, kako se promijeniti, kako biti produktivni, kako svjesnim namjerama kreirati svoju budućnost, sve to pokazuješ u dijelu. Znači nisi ono internet guru koji, super smo su i oni klinci ono, ne znam, ima 19 godine i kaže evo kako ćete promijeniti svoj život i dalje. Ok, ima stvarno pametnih ljudi, ali ti pokazuješ to na dijelu i to mi je genijalno. Prije nego Zatvorim se, jedno misli koja mi je baš sad kliknula kad si spomenuo uh, goste na konferenciji o čemu će pričat Prije toga ću reći samo ljudi ako vam se svidio ovaj podcast, ova epizoda sa Srkijem, i ako općenito uh, nakon što prosurfate, malo posupiu live kanalu, vidite da je to neki sadržaj koji vam donosi određenu vrijednost. Bit će mi jako drago da kliknete na subscribe. Vama je to jedan klik koji je besplatan, meni to znači jako puno i evo ako želite podržati, bit ću vam zahvalan. Subscribe i ovo zvonce sa strane da dobijate obavijesti. A ono s čime želim završiti, rekao se da će ljudi na konferenciji pričat koji su to trenuci djelovali da oni promijene svoj mindset. A ja se nadam da će ova epizoda da će ovu epizodu možda spomenuti neki novi klinci za dvije, tri ili pet godina kad budu oni govornice na nekom panelu, na nekoj konferenciji što vam je promijenilo mindset it, boom, Superhuman Life epizoda sa Zrđanom Bogićevićem evo, zaista se nadam da će biti ljudi u kojima će stvarno već i ovih sat, sat i pol koliko smo pričali promijeniti e, život na bolje. Dao si dosta praktičnih alata, spomenuli smo tijelesnu komponentu, spomenuli smo limitirajuće uvjerenje, spomenuli smo fokus, spomenuli smo akciju, spomenuli smo promišljene namjere. Mislim da je to da dalje od toga ne treba ići. Svi to probajte, ja od, nakon onog zadnjeg podcasta sam počeo sa namirama pa sam prestao, sad ću ponovo početi jer vidim, u biti falila mi ta komponenta da to do listi dodam emociju, i to je u biti ta promišljena namjera. to će pokrenut. Mogu samo I... sekundu, izvini. Naravno da možeš. A, rekao si to-do lista. Vrlo bitna stvar da razrančamo. Namere nisu to-do lista. Kuđi. Nemoj na budu to-do lista. To-do lista može da određenu dozu anksioznosti ili ne znam, ono, nisam to iščekirao, nisam to i to ne. onda nema čekiranja. Ako mm. danas ne uradiš ono što si zamislio, to je ok. Sutra mm. Sutra novi dan, novi namjeru ponovo. Mislim, nije ok ako nastaviš da ne radiš, da se razumemo, ali samo da, da ljudi shvate da ovo nije to-do lista, već je vrlo bitna stvar koji rezultat specifično želimo da postignemo što je ok ali kako želimo da se osjećamo? E to to, to. Šta to. to znači za nas? Šta znači ta jedna stvar za nas? Za mene ovaj potkaz znači mnogo možda ne je tako, neko će reći, ne znam, srđane, već si bio gost na podcastima, emisijama, zovu te. Ne, nije tačno. Meni jako puno znači. Želim da se čuje o, o, ova priča. Želim da ljudi saznaju još više ovo znanje. Da je neko prvi put tako u pravu si, da neko prvi put čuti to što si rekao, da se nadaš. Ja se isto to nadam. Jedno dana će ljudi reći, slušali smo srđanu i Ivicu, srđana i Ivicu na Superhuman Live podcastu pre 5 godina. To nam je omogućilo da mi danas budemo to koji jesmo. A znaš zašto ja znam da će to zaista tako i biti? Meni se ljudi javljaju mailom, ili u inbox, direkt poruke i tako dalje. Ima ljudi koji kažu epizoda ta i ta o toj bolesti, o toj tjelesnoj aktivnosti, od ovoga, do onoga mi je promijenilo život. I ja kad to vidim, uh, Dostavno, takvu emociju u meni to zna izazva da je to čudo. I onda ono, kad si uvijek misliš, joj, trošim vrijeme na to, nema tu nikakvog povrata, ima i tekako povrata, kad ti jedan čovjek napiše jedan mail, Ivica, hvala tebi i gostu tom i tom konkretnom, nakon te epizode totalno sam promijenio razmišljanje, počeo sam raditi to i to, počelo mi se vraćati, hvala ti. Pa meni to znači više nego da mi sad neko pošalje 5000 eura ono neki ujak iz kanade ili negerijski princ vjerujem i to mi znači više uh, srčane hvala ti puno veseli se tvoje platformi jer ako ti u sati i pol uspiš dat hrpu ovih korisnih stvari mogu zamisliti kako je to u sto sati materijala ne da mogu zamisliti, nego ću bio dit bit dio platforme i sve ću to uh, proučavat koliko mi vrijeme bude dozvolilo hvala ti puno sviđa mi se ambijent o kojem smo danas snimali super je pohvala tvom frendu koji ga je uredio ovako lijepo i to je to. Želim ti ugodno popodne prije svega s obitelji Iskoristi, Rekli su da je danas zadnji sunčani dan. Bajdeve ljudi, mi snijamo na ovu subotu, danas je 14. epizoda će ići u srijedu par dana kasnije. Iskoristi sunce, napuni se D vitaminom i ništa. To je to, ostavimo u kontaktu. Hvala ti puno, vrati, bilo zadovoljstvo ljudi moji. Podelite ovu epizodu sa nekim kome je potrebno da čuje. I ja eto, ti ja se svakako čujemo Absolutno. i uskoro opet vidimo. Sretno i čekamo 11. 11. Svaka čast. Hvala ponovno. Pozdrav.